I evo ga, konačno dolazimo do trenutka koji ste vjerojatno nestrpljivo čekali još od samog početka, a to je konkretan popis i analiza uobičajenih negativnih uvjerenja koje smo veliki, veliki dio njih dobili od vas direktno kroz onu anketu, odnosno kroz inventuru strahova koju smo vas zamolili da ispunite. Tako da, pretpostavljamo da je lista ažurna i da je na neki način povezana i sa našim društvom, i sa našim kolektivnim uvjerenjima, pa i sa našim podnebljem, zato što, kao što možete pretpostaviti, u različitim dijelovima svijeta ta se kolektivna uvjerenja malo razlikuju. Ali ono što ćemo samo još jednom napomenuti prije što krenemo. Od samog popisa uvjerenja puno je važniji postupak njihovog uklanjanja. Znači, u nekom trenutku ćete čuti ovdje neko uvjerenje i na njega ćete reagirati sa, pa dobro, ali to je točno, to je ok. Šta ću sa s time? To nije uvjerenje, to je činjenica. Manas će vam lagat. Manas će vas pokušati zavarat i pokušat će vam predstaviti sva vaša negativna uvjerenja kao da su ono 100% čvrsta nepomična stijena s kojom se ne može ništa. Kako bi vas odvratio od toga da izađete iz svoje zone ugode ili zone komfora i istražite malo više od onoga što već jeste. Ali sad kad smo već kod zone ugode i kod zone komfora, htio bih jednu zabilješku napraviti, odnosno jedno pitanje možete postaviti sami sebi. Znači, postoji taj izraz izaći iz zone komfora, izaći iz zone ugode, koji podrazumijeva kao da vam je sad unutra ugodno i komforno. Je li vam doista vaš život u cijelosti ugodan i komforan? Ne pričamo o tome, naravno, kakvu fotelju imate, koja vam je možda jako udobna i jako je volite. Nego sve te crne negativne misli koje se vrte po glavi, koji vas uvjeravaju, vaš manas vas uvjerava i da niste dovoljno dobri, da vi ne zaslužujete i da se to ne može. Je li vam to stvarno ugodno? Ili vam to stvara neku vrstu nelagode? Ali ako vam stvara neku vrstu nelagode, a vjerujte mi, većina ljudi ima tu vrstu nelagode, gotovo svi, to znači da niste u zoni ugode. Prema tome, nemate se zašto bojati stupiti iz nje. Pa šta ne? Prema tome, kad pronađete uvjerenje, sva ova uvjerenja koja ćemo sad proći su negativna ili limitirajuća, barem na neki način, i osim ako posebno ne naglasimo, naravno, znači, kad pronađete neko limitirajuće uvjerenje koje vam se čini kao nepremostivo, nepromjenjivo, kao činjenica, kao fakat, pogledajte kako biste se osjećali i kako biste postupali da ga nemate. I kako se osjećate i kako postupate sad. I ako ste dovoljno iskreni prema sebi, sjećate se, prvi alat je brutalna iskrenost, shvatit ćete da idete na bolje, jer da ova situacija sad zona ugode i zona komfora u kojoj se trenutno nalazite, to je sve pod debelim navodnicima, niti je toliko ugodna, niti je toliko komforna. Jel da? Odlično, sad kad smo riješili i tu dilemu, predstavit ćemo laži manasa. Znači, šta vas manas pokušava uvjeriti kako bi vas odvratio od toga da izađete iz zone ugode u kojoj baš i nije jako ugodno, što je već, evo, jedno uvjerenje samo po sebi. Podijelili smo ih u nekoliko kategorija, tako da one se razvijaju stepenasto. Znači, u prvoj kategoriji, u nultoj kategoriji, nismo već obradili, ali proćemo još jednom jer je jako važna. To je ono temeljno nulto uvjerenje. Da li ovo doista radi? Znači, da li ćete doista na neki bitan, kvalitativno bitan način unaprijediti svoj život, ako doista budete slijedili formulu, slijedili svoju strast bez ikakvih očekivanja, najbolje što možete, jel to stvarno, će vam to stvarno donijeti i novac, i prosperitet, i veselje, i sreću, i uspjeh, i ljubav, i razumijevanje, i harmoniju, i poštovanje, i od drugih ljudi, i prema drugim ljudima, i šta god već da priželjkujete. Je li stvarno vjerujete da ćete sljedeći formulu unaprijediti svoj život? Ok, to je nulto uvjerenje, bez toga ne idemo dalje.
A ako niste potpuno sigurni u to, ili pronađite drugu tehniku, ili razriješite sve svoje dileme, sva svoja pitanja, ili kroz satsang, ili gledajući neka naša druga predavanja. U principu je najjednostavnije javiti se na satsang i onda da razjasnimo sve nedoumice. Mogu biti onako osobne, a mogu biti, kako bih rekao, sustavne, odnosno sistematske, na razini cijele ideje. Ok, znači, kad smo riješili da li je to, da li to uopće radi, idemo na sljedeći korak. Ok, recimo da bi radilo, ali to nije baš pametno. Imat obilje u životu nije baš pametno. Zapravo ne želim ga. E sad, vaš manas možda neće otići taj korak dalje pa reći zapravo ne želim ga, zato što će onda stvar postati očita, jer na nivou budija ga želite. Mislim, ne želite se baviti oko detalja tipa kako ću platiti struju i najamninu i kako ću, ako mi pukne guma na autu, ja nemam niti novaca da kupim novu gumu. Mislim, to nije ideja da živite u takvoj oskudici, znate, ili da barem u glavi imate oskudicu da mislite da je vaš život predefiniran i da vi nad njime nemate nikakvu kontrolu. Da vas niko ništa ne pita, nego eto, morate raditi ono što već radite kako biste preživjeli do sljedećeg mjeseca. Tako da manas će biti lukav. On će reći, dobro, ok, obilje, ali to nije baš jako pametno. Znači, to je kategorija. Nulta kategorija je da li to uopće radi, znači da li ova tehnika uopće će dovesti do obilja. Onda, ok, recimo da bi radilo, ali imati obilje nije baš pametno. Kad preskočimo to, dolazimo do ok, da, vjerujem da radi i želim obilje, ali ne znam odakle da počnem. Ja ne znam koja je moja strast, ja nemam strast. Zapazite, svaka od ovih kategorija pojedinačno će vas spriječiti da pronađete svoju strast. Znači, ako vi vjerujete da nije pametno imati obilje, čak i da formula radi, recimo teorija radi, ali to ne bi bilo jako pametno. To slijediti svoju strast da bi došao do obilja, ne, nije najbolje ide. E, ako imate uvjerenje da nije dobro imati obilje kroz slijedjenje svoje strasti, onda podsvjesno ne želite ni pronaći svoju strast. To je jedan od načina kako ćete same sebe spriječiti da krenete slijediti formulu, manifestirate obilje, ako vjerujete da to nije u vašem najboljem interesu. Znači, ok, treća kategorija je vjerujem da radi, želim obilje, ali ne znam odakle da počnem, odnosno nemam strast. Onda, kategorija, znam koja je moja strast i znam šta bi to bilo i vjerojatno bi neko drugi to mogao, ali ne i ja, objektivno ne i ja, jer nisam dovoljno dobar ili da budem, ali ne danas, sutra, preksutra i to, ili ja jednostavno nisam za to i ja se ne mogu promijeniti. To vam spada u tu kategoriju. Sljedeća kategorija je ne zaslužujem, nisam vrijedan, nisam dovoljno dobar. Drugim riječima, neko drugi bi to mogao, ali ne i ja, ali nije samo stvar u tome što ja samo nisam sposoban tu jednu konkretnu stvar, nego ja generalno ne zaslužujem, nisam dovoljno dobar, ne vrijedim i tako dalje. Sljedeća kategorija je izgubit ću kontrolu nad životom. Znači, život će mi se raspasti. Bilo bi bolje nemati obilje, jer vidjet ćete, prijatelji će me napustiti i tako dalje. I na kraju ćemo zadnju kategoriju, mislim da je to šesta, to se zovu kočnice, ajmo to tako nazvat, kočnice i usporivači. To su uvjerenja i situacije koje vas neće nužno spriječiti da slijedite svoju strast i krenete manifestirati neku vrstu obilja, ali malo ćete to raditi pod ručnom, kako se to kaže, odnosno sa figom u džepu, odnosno nećete biti vrlo efikasni u tome zato što ste pokupili neko uvjerenje koje vas u cijelom procesu usporava. Ovo je znači mrvicu naprednije i nije toliko kritično i zato što sam proces slijedjenja svoje strasti će vas po putu otkočiti, ali evo, dat ćemo vam par smjernica, čisto da vam smanjimo stres i da vam ubrzamo taj proces. Jednostavno iz iskustva vidjeli smo šta ljude tu zna usporavati. Znači, tu imamo 6 kategorija, ukupno gotovo 500 uvjerenja, pri čemu samo u prvoj kategoriji nije baš pametno. Imamo 220.
u raznim podverzijama, vidjet ćete. Mnogi od njih se ponavljaju ili samo slično zvuče, a zapravo, ili drugačije zvuče, a zapravo se odnose na istu stvar, tako da i to ćemo sve skupa adresirati. Ok, ajmo početi od kategorije nula. Kategorije nula, da li će ovo uopće raditi? Da li će ovo, da li doista imate snažnu vjeru, povjerenje, znanje, da kad biste slijedili svoju strast, stvarno bi vam se život unaprijedio na značajan način. I evo, na primjer, evo sad imam neki popis uvjerenja, odnosno rečenice koje su karakteristične za ljude koji zapravo ne vjeruju u ovo. Na primjer, jest da, baš će ti meni raditi taj tvoj čiribu čiriba. Ili to ti meni, prijatelju, ne zvuči baš uvjerljivo. Ili to bi bilo super, ali... Ili rado bih u to povjerovao, ali budimo realni. Ili ovdje zagrebački lokalizam, kaj ti briješ. Pazite, ako sumnjate da će to raditi, onda zapravo 100% vjerujete da neće. O tome smo već pričali. Ali imat povjerenja u tehniku je ključno. To je ključno i to su drevni učitelji još od pamtivijeka odavno primijetili i zaključili da je povjerenje u učitelja i u metodu i u način i na u pristup apsolutno ključno. To vam je treća od četiri budine plemenite istine. Ne znam se sjećate četiri budine plemenite istine, samo ćemo protrčati. Prva kaže da svi pate. Znači da je patnja normalno ljudsko stanje i da je to skroz ok. Ništa s tobom nije krivo ako patiš u životu, ako imaš patnju. Druga kaže da je uzrok patnje želje i neznanje, odnosno prijanjenje, odbijanje i neznanje. Okay. Treća kaže da ima lijeka. To je sve što treća kaže. I da će ti taj lijek ti je bio dostupan jučer i dostupan ti danas, bit će ti dostupan sutra, ali ima lijek. I četvrta kaže kako se uklanja patnja. O tome možete pogledati teče u meditaciji. Pazite ovo, od četiri koraka koja je Buda, on je pokušao naravno sažeti tu svu svoju teoriju i mudrost što je moguće manje koraka. I došao je do minimuma koji je četiri. Treći kaže, ima lijeka. Moraš vjerovat, ali ono van svake sumnje, da će to što ti ja sad nudim kao lijek u četvrtom koraku, a to je meditacija i način života koji je konzistentan s time, koji ne donosi nepotrebnu patnju ni tebi ni drugima, da će ta tehnika radit. Jer ono što će vam Buda reći, ti moraš sjediti u meditaciji šta više, zapravo barem pola sata dnevno. I to nema nikakvog smisla. Manasu to nema nikakvog smisla. Znači ja imam patnju u životu jer nisam zadovoljan sa svijetom, nisam zadovoljan sa sobom, mislim da ne vrijedi, mislim da sam izoliran od svega ostalog, da sam jedan usamljen, mislim to mi radi i stres i tjeskobu i tugu i apatiju i tako dalje. I sad ću ja to riješiti tako što sjedim. Hoćeš. Ali nećeš ako ne vjeruješ. Jer ako nemaš povjerenja da to radi, onda ćeš samo to, samo nećeš poduzeti akciju, nećeš sjesti u meditaciju. I isto tako sve tradicije. Vrlo je uobičajeno, recimo u Zen tradiciji, da kad dođe novi učenik, pokuca na vrata od samostana, onda ga oni ne prime odmah unutra. Možda je sad to zadnjih godina malo bolje, ali onako, tradicionalno. Ponekad ga puste 2-3 dana da stoji ispred vrata, na kiši, na snijegu, gladan, promrzao, i tamo mu donesu malo vode, tek toliko da preživi. I niko s njim ne želi pričati, niko ne želi razgovarati. Zašto? Zato što je bitno da ti vjeruješ, odnosno da ti je napeto, da ti je... Da ti goriš za to. Ti moraš dokazati svoju namjeru. Sad, mi ne moramo ići toliko radikalno, ali postavite si pitanje, da li stvarno vjerujete da ova formula radi? Da ćete slijedeње formule podržati? Da ćeš moći živjeti od toga? Da ništa nije slučajno? Da je sve orkestracija? Da ti možeš potaknuti pozitivne sinhronicitete? Odgovarajućim akcijama?
da ne postoji sreća, nego samo pozitivan sinhronicitet. Sreća ne mislim na životnu sreću, nego sreća više mislimo na ono, posrećilo mi se. O, gle, vidi kako mi sve ide. E, zapravo, sreća je naziv za iskustvo, a sinhronicitet je naziv za mehanizam kako se to desi. Ali s obzirom da ništa nije slučajno i da je sve orkestracija, sreća kao takva ne postoji. Imate u narodu poslovicu sreća slijedi hrabre. Ili sreća prati hrabre, ili tako nešto. Znači, oni koji se odvaže izaći iz svoje zone ugode, koja ako malo bolje pogledate nije toliko jako ugodna, ali dobro, oni koji se ohrabre poduzeti akciju neovisno o strahu kojeg osjećaju vezano za imaginarne situacije grozne koje će se desiti ako to naprave, gdje ih srce vuče, njih prati sreća, njima se otvaraju vrata. Njima idu sinhroniciteti. Ja. Da li doista vjeruješ da si spirit koji ima fizičko iskustvo, ali da je tvoja prava priroda zapravo nematerijalna, spiritualna, da je to duša, da je to čista svijest? Možete uzeti koji god hoćete izraz. I to vam je upravo ono, ona druga Budina plemenita istina koja kaže da je izvor sve patnje želja i neznanje. E to neznanje, dakle, Buda ne misli na bilo koje neznanje. Misli na jedno vrlo konkretno neznanje, a to je neznanje o tvojoj pravoj prirodi. Da. Je li stvarno vjeruješ da je tvoja prava priroda spirit? I da si se ti svojim izborom odabrao si? Htio si, vjerojatno si se čak i borio za to, da se inkarniraš ovdje u ovo mjesto i ovo vrijeme, jer si kao spirit pretpostavljao, vidio, vjerovao da će ovo biti vrlo zanimljivo iskustvo, živjeti na zemlji u doba transformacije. Dopustiti sam sebi da se uvališ u kašu problema i da vidiš kako bi iz njih isplivao, ne znajući da si ti svemoćni spirit, jer to smo znanje, odnosno tu smo informaciju obrisali kod inkarnacije, inače je bilo prejednostavno. Tako da, da li ti stvarno vjeruješ da nisi žrtva vanjskih okolnosti, da te tvoje više ja navodi za tvoje najviše dobro, uvijek, stalno, da imaš pomoć, da je materijalni svijet iluzija koja će ti kroz vanjske okolnosti reflektirati naše stanje vibracijsko, odnosno naš odraz definicije i uvjerenja i dat nam upravo ono što nam treba točno onda kad nam treba u mjeri koja nam treba da bismo mi osvijestili ta ograničenja i otkrili više od samog sebe. Ovo je lakši zadatak nego što ga je Kolumbo imao kad je išao tražiti doduše Indiju pa i našu Ameriku, ali nema veze. On ima nikakve putokaze, ali vi stalno imate neke putokaze. Stalno vam vanjski svijet kroz refleksiju svakodnevnih situacija daje informacije i putokaze kuda krenit, šta napraviti, osvjetljava vam vaša ograničenja. Da li vjerujete da vas bivanje u visokoj vibraciji liječi? I općenito da će vas ovaj proces otkrivanja i uklanjanja negativnih uvjerenja podignuti na višu vibraciju? Da li vjerujete da će vas to staviti u kontakt s vašom intuicijom? Da li vjeruješ da tvoje akcije i realnost proizlaze isključivo iz tvojih definicija uvjerenja? Samim time da je život u cijelosti pod tvojom kontrolom. Jednom kad shvatiš da tvoje definicije i uvjerenja kreiraju tvoje akcije, okay, to znači da ako nisi zadovoljan sa akcijama i ako nisi zadovoljan sa okolnostima, da sve što treba napraviti, jedino mjesto, jedina hauba koju treba podignuti, pogledati ispod nje, je zapravo tvoj sustav definicije uvjerenja koji je tvoj i koji je potpuno pod tvojom kontrolom kad preuzmeš odgovornost za njega. Znači kad kažeš da cijeli moj život je zapravo posljedica mojih akcija. Kako sijem, tako žanjem. I onda kažeš, ako ja želim imati kvalitetniji život, ja moram, mogu, ako ništa drugo, mogu i napraviti odgovarajuće promjene u sustavu definicije i uvjerenja i to će se onda reflektirati na vanjski svijet, jer vanjski svijet nema izbora. Značite, to je, vanjski svijet je samo ogledalo. I kad dođete ispred ogledala, i u ogledalu se vidi musava faca, ljuta i frustrirana.
ne možete nikako natjerati to gledalo da se nasmije, osim ako se vi nasmijete prvi. A ako se vi prvi nasmijete, ogledalo nema izbora. Ogledalo će se nasmijat natrag. Ali čekat, ja ću biti sretan tek kad mi se ogledalo nasmije, a mislim da čekat ćete se. Vanjski svijet je refleksija vašeg unutrašnjeg stanja. To je samo drugi način da se kaže da uvijek ideš u onu paralelnu realnost koja već postoji, a koja reflektira, odnosno koja rezonira sa tvojom vibracijom, s tom najčešćom i najjačom vibracijom. I kad prihvatite odgovornost za svoj život, kad kažete on je potpuno pod mojom kontrolom, čak i kad imam osjećaj da mi život bježi, da gubim kontrolu nad životom, taj osjećaj je pod mojom kontrolom, jer je on samo odraz mojih definicija uvjerenja. Ja imam uvjerenje da mi se život, da gubim kontrolu nad životom, ali da li je to doista točno? Manas će reći, je, ne idi nigdje. Ali budi, ako ga pitate, ono, ok, da li je to doista apsolutno točno da ja gubim kontrolu nad svojim životom? I odgovor je ne. Ti kontroliraš iskustvo gubitka kontrole nad životom. To ćete paradoks. Ako imate osjećaj, odnosno iluziju, kako god hoćete zvati, ako imate osjećaj da vam život izmiče kontroli, to je zato što imate neko negativno ili limitirajuće uvjerenje koje napravi iskustvo, percepciju i interpretaciju okoline, koje napravi iskustvo da nemaš kontrolu, ali to iskustvo ti kontroliraš kroz svoje definicije uvjerenja. I naravno, jako je bitno, da li doista vjerujete da će ti doći obilje tako što radiš samo ono što ti se radi. Ovo sam isto puno puta čuo. Zarada ne dolazi od hobija. Ne možeš imati i ovce i novce, jer kao kad radiš ono što te veseli, to je onda nagrada samo po sebi i onda moraš na nekom drugom mjestu izgubiti. Ne. Samo ne. Nema balansa u svemiru u tom smislu da ako mi se dogodi nešto loše danas, sutra mi se mora dogoditi nešto dobro. I to znate. Ali vrijedi i obrat. Ako mi se dogodi nešto dobro danas, onda znači da će se sutra mora dogoditi nešto loše. Ali samo ne. Čak što više, šta više dobrog ti se događa, to će ti se više dobrog događati. I to isto znate iz iskustva. Imate dane kad se dignete, kako se to kaže, na lijevu nogu. I probudite se nervozni živčan iz bilo kog razloga. Zato što ste sinoć popili čašicu više ili zato što niste dobro spavali, bio je pun mjesec, šta god. I taj cijeli dan ide nakrivo. Dakle. A opet ima dana, možda čak i unutar istog dana. U nekom trenutku će vam se neko razveseliti sa nekom dobrom vijesti, sa nešto će vam se dogoditi što ćete percipirati kao ugodno. I onda će stvari jednostavno početi kliziti. I čak i ako se desi nešto loše, vi ćete reći, ma dobro, nema veze. E, vidite, znači, bivanje u visokoj vibraciji vam pruža iskustvo koje je puno, puno, puno ugodnije, neovisno o okolnostima. Za jednu te istu stvar, ako ste loše volje, od toga ćete napraviti najveću dramu na svijetu. A istovremeno, ako ste dobre volje, rećete, o, dobro, okej, nema veze. Je li tako? Ok, ajmo dalje. Dolazimo na veliku kategoriju koju velikim dijelom možemo zahvaliti vašoj anketi, odnosno vašim odgovorima koje ste nam poslali. A ona se zove pametnije ne slijediti svoju strast i bolje je nemat obilje. Inače, mi ćemo se dosta smijati ovim uvjerenjima i ja bih vas podržao u tome da im se smijete. Zato što to je najlakši način da ih deaktivirate. Nemojte to shvaćati osobno. Vjerojatno ćete u popisu koji sad slijedi prepoznat nešto svog. Ali niste to vi. Niko se ne smije vama. Mi se smijemo vašem uvjerenju, što i vas od sveg srca potičemo da također napravite, da mu se lijepo, sočno nasmijete, da prepoznate koliko nema nikakvog smisla i kako vas ne služi.
tek kad prepoznate da uvjerenje nema nikakvog smisla i da vas ne služi ni na koji način, da bi vam bilo puno bolje u životu da vjerujete u nešto drugo, suprotno ili slično, tek onda ga možete otpustiti. Ovo je isto jedna stvar koju vidim da ljudi, znači, otkriju svoje uvjerenje koje je, na primjer, ne znam, novac kvari ljude. To će biti jedan od prvih ovdje. I onda kažu da, ali to je posve točno. Zato što propuste tu ideju kroz svoj sustav definicije uvjerenja, koji je još uvijek onaj stari sustav, nismo ga još promijenili, i on proizvede nelagodu, automatski se uključi manas, koji, odnosno misli koje reflektiraju tjeskobu, i onda se čini kao da se to uvjerenje ne može pomaknuti, zato što ono izgleda 100% sigurno, ono izgleda zajamčeno, ono izgleda činjenično. Sjetite se Bertrand Russella koji je lijepo rekao: nikad ne bih umro za svoja uvjerenja jer možda sam u krivu. E, upravo to. Dopustite da to uvjerenje nema nikakvog smisla. Možda je točno, možda nije. Ajmo ga promotriti, ali nemojmo ga promotriti kroz emocije i kroz misli koje se javljaju, nego kroz intelekt. Onako posve hladno. Sa strane stanete i možete to staviti u kondicional. Da li je to stvarno moguće? Da li je to stvarno posve točno? Kakav bi mi život bio da ja to uvjerenje nemam? Svaćate, dopustite da nije točno. I nijedno od ovih uvjerenja nije točno. Općenito uvjerenja nisu točno, odnosno, općenito u svemiru postoji samo 5 stvari koje su činjenica, i to imate u onom predavanju, to sad nećem ulaziti, 5 zakona kreacije. To je 5 činjenica koje su nepromjenjive, 5 zakona kreacije, a sve ostalo su perspektive, mišljenja, percepcije, interpretacije, iskustvo. I da, svi mi imamo različit sustav definicija i uvjerenja, to je genijalna ideja od strane kreacije, zato što mi onda možemo gledati u jednu te istu stvar i imati potpuno različito iskustvo. Kreacija želi naša iskustva. Znači, idemo na kategoriju koja se kaže: pametnije je ne slijediti svoju strast i nemati obilje. Prva podkategorija je, nije bitno. Da vam zvuči ovako: meni ti u suštini ne treba baš puno. Nemam ja zašto početi manifestirati obilje. Nema potrebe da ja sad nešto krenem slijediti svoju strast i filozofirati, jer meni ti ne treba puno. I novac nije bitan. Gledajte, to vam je spiritualni bypass. Vrlo često ljudi krenu proučavati, recimo, istočne tradicije, u budizmu je ovo dosta naglašeno, kako treba prihvaćati negativne okolnosti. Da, treba prihvaćati negativne okolnosti, ali ovo nije negativna okolnost koja tebi došla izvana. Odnosno, prihvaćati negativne okolnosti znači ne nervirati se oko njih, nego se uhvatiti u koštac s njima trezveno, razumno, kroz budi, a ne kroz manas. Ovdje čak u našim lokalnim religijama, s ovih prostora, postoji ideja da je siromaštvo spiritualno. Kao, ne možeš biti spiritualan ako si bogat. Je li to stvarno točno? To bi značilo da svi siromašni ljudi su spiritualni, a svi bogati ljudi nisu. Je li to doista točno? Pa nije. Imate jednih i drugih. Imate obilje siromašnih ljudi koji su krajnje nespiritualni. I imate mnoge bogate ljude ili dobrostojeće koji itekako učestvuju na kvalitetan i pozitivan način u svojoj okolini. Tralala, da sad ne idemo dalje. Znači, meni ti ne treba puno, novac nije bitan. To bi mi bio samo teret i gnjavaža. Šta će mi to? Ja nisam materijalista, imam dozu ravnodušnosti kad je u pitanju novac. Ne, samo zavaravaš se. Nije ideja biti pohlepan. Nije ideja postaviti sebi neki ogroman cilj, neke milijune eura i onda gaziti sve pred sobom. Naravno da nije, ali novac ti treba, obilje ti treba u svim svojim oblicima. Mi ćemo ovdje staviti fokus na novac, ali treba ti i komunikacija s drugim ljudima, i informacije, i znanje, i sinhroniciteti, i dobit ćeš nešto i kroz poklone, dobit ćeš nešto kroz razmjenu. Svaćate,
sve vam to treba, svi ti oblici obilja vam trebaju. Tako da kad kažete, ono, ja nisam materijalista, zanemario si sve ostale aspekte obilja koji dođu tek kad kreneš slijediti svoju strast. Kad počneš živjeti svoju spiritualnu svrhu. Nemoj se otkidati od toga. Šteta je. Stvarna šteta. Nije ti to za mene. Ne privlači me to. Ne privlači te šta. Ovo je jedan konkretan koji je stigao. Ne privlači te šta. Ne brinut se oko novca. Jer to je ono što mi zapravo ovdje zagovaramo. Nije ideja sad slijedi formulu i onda ćeš skupiti milijardu na računu i onda se možeš penzionirati. Ideja je da imaš sasvim dovoljno, da možeš živjeti svoju svrhu i smisao, da možeš živjeti svoj spiritualni put, da nisi zavezao ruke iza leđa. Jer bez novca je teže. Mislim, u našem društvu bez novca je teže. Jednostavno, svi su toliko fokusirani na novac, da ćete mnoge stvari riješiti brže, jednostavnije, efikasnije i s manje stresa uz neku količinu novca. To najčešće na kraju ne bude puno. Ali uz neku količinu novca. Tako da to nisam ti materijalista. A šta to znači? Mislim, da ti ne treba hrana. Da ti nije bitno je li spavaš u krevetu ili na kiši. Mislim, ne vjerujem ti. Niko ne kaže meni da ti treba kuća od 780 kvadrata. Možda da, možda ne. Ali, da li ti doista je potpuno nebitno materijalna situacija u životu, pa ono, dokle god imaš fizičko tijelo, to je samo izgovor. Nije ti to za mene. To me ne privlači, a osim toga, sve što je dobro, kratko traje. Ovo je odličan. Unutrašnji kritičar u najboljem izdanju. Ono, sve što je dobro, kratko traje. Ili, opazio, ne možeš kupiti sreću. Kao ono, glupo je manifestirati obilje, zato što ono što želimo je sreća, to smo prošli, okay, nije sasvim točno, i to ne možeš kupiti, jer i bogati plaću. To je isto stiglo. Ili pazite ovo, postoji kletva da Bog da imao pa nemo. I onda je vjerojatno autor zaključio da je bolje nemat, pa onda nema šta izgubit, pa onda neće. Opet, dakle, za početak, ti ne želiš sreću, ti želiš svrhu i smisao koji će ti indirektno donijeti sreću. Sam će ti donijeti sreću. Ne moraš uopće briniti o sreći. Kad živiš svoju spiritualnu svrhu, kad slijediš svoj spiritualni put, svoju darmu, sreća je podrazumijevana. Samo je tu. Tako da to ne možeš kupiti sreću i bogati plaću i takve stvari. To je samo izgovor. To nema nikakve veze sa mojim životom. Okej. Okay. Ja bih sad htio slijediti svoju strast, odnosno ja bih htio imati dovoljno resursa da se ne brinem oko toga kako ću slijediti svoju strast. I to će se desiti automatski kad krenem slijediti svoju strast, ali dok ne krenem slijediti svoju strast, ja imam kočnicu da je zapravo ne želim slijediti zato što će mi ona donijeti obilje što za mene nije dobro. Ok, i sad nakon svega toga reci mi kakve veze ima što bogati plaću. Nikakve. Ovo vam je dobro. Sve je imao, ništa imao nije. Ovo je vjerojatno iz neke narodne pjesme. Neku Balaševića ili ovako nešto. Mislim, ako imaš obilje, nemaš ljubavi. Pazite ovo uvjerenje. Nije mi potrebno više nego što dolazi. E, ovo svim se slažem. Ako je točno. Je li stvarno uspijevaš poduzeti svaku akciju za koju si inspiriran? Ako da, onda ti nije potrebno više nego što dolazi. E, ali ako se kočiš zato što nemaš dovoljno za nešto što ti je stvarno uzbudljivo, onda to... I opet, manaš će ovo prihvatiti kao činjenicu i zavrtit će to u glavi i to će se činiti kao najnormalnija stvar. Pogledajte to kroz budi. Pogledajte, je li to stvarno točno? Pazite ovaj. Novac je onako kad dođe, samo ode. Pa da, mislim, to mi služi. Mudar čovjek prima, ali ne zadržava. Je li stvarno to jedan dobar izgovor? Znači, ja ne želim obilje u životu, ja ne želim ni novac, ni kreativnost, ni inspiraciju, ni komunikaciju, ni informaciju, ni znanje, ništa toga ja ne želim. Zato što će mi to donijeti materijalno obilje, a ono je onako kad dođe samo ode. Buh. Svačajte, nema nikakvog smisla.
I mahao. Mogu ja i s malo novca. To je odlično. To je odlično. Ja samo ne vidim zašto bi te to kočilo. Znači, moć napraviti puno sa malo resursa je izvanredna stvar. Zato što jedan dan kad budeš imao više resursa, napravit ćeš čudo. Zato što si navikao sa malo napraviti puno i mi smo na ovim prostorima u tome izuzetno uspješni. Jedan od razloga zašto naši ljudi kad odu raditi u inozemstvo, u Njemačke, Austrije, Švedske, šta god već, Amerike i tako dalje, budu jako uspješni. U tome što mi smo navikli uvijek tražiti neki sporedni put. Ali taj mindset, mi ga imamo, iskoristite ga. Da, mogu ja i s malo novca, to je fantastično. To je fantastično. To ne znači da ćeš staviti sam sebi kočnicu ili da ćeš to koristiti kao izgovor, jer kao šta će meni više, pa onda ja neću slijediti svoju strast. Nema veze s time. A, pazite ovaj. Ja ti radim da bi živio, ne živim da bih radio. Ne treba meni neka strast, i ovako je ok. Ili, ja ti imam neke druge prioritete. Ajde, molim te, reci mi koje druge prioritete imaš, osim svrhe, smisla, zdravlja, veselja, sreće, intuicije, kreativnosti, inspiracije. Koji su tvoji prioriteti? Ovo su bili moji. Aj sad ti meni daj svoje. Mislim, ne možeš mi to prodati. A, pazite ovaj. Uvijek može gore. Dobro je i ovako. Dobro je dok ne tuku. Svijet nije ni pošten ni fair, pa znaš što, onda je najbolje ništa. Mislim, dobro je ovako, ne može gore od čega, od besmisla. Ne može gore od besmisla. Sorry. Svaćam, upao si u rutinu, ideš na posao koji ti nema smisla, koji ti donosi nekakav stabilan prihod, po mogućnosti to je unutar nekakvog giganta gdje te niko ne vidi i ne čuje, pa te nikad neće ni otpustiti i tu se ti osjećaš sigurno. Ali opet ti svako jutro se probudiš u šta, 7-8, nije važno. I onda se vratiš kući u 6 popodne i svo to vrijeme si u vibraciji apatije, besmisla, nema veze, ravnodušnost. I onda se ponekad iznerviraš i isfrustriraš i pa si i ljuti jer drugi ne poštuju. Imaš nezadovoljene želje, nazovemo to tako. Tako da, gle, nema gore od toga. Stvarno nema gore od toga i uvijek može gore, gle, može, a šta znači gore? Kad kreneš slijediti svoju strast, posve je moguće, čak i izvjesno, da ćeš dobiti izazove kakve do sad nikad nisi imao, koji su tu sa svrhom, smislom i razlogom, da te upozore na određene manjkavosti unutar tvog sustava definicije uvjerenja, da bi to mogao popraviti i krenuti dalje. Tako da, pazite da ne zamijenite, dakle, ljudi često zamijene vrline kao što su skromnost i poniznost za sram i krivnju. Znači, ne treba ti meni više. To je ok ako si ti potpuno, potpuno sretan i zadovoljan s time što imaš. Ok, onda si već manifestirao obilje. Hvala, doviđenja, to je to. Ako slijediš svoju strast i ako imaš sasvim dovoljno šta imaš ako slijediš svoju strast, i ako nemaš kočnica da kad ti dođe neki izazov u životu, ti napraviš još taj jedan korak, da prihvatiš taj izazov, da postupaš iz pozicije mira, harmonije, spiritualnosti, kreativnosti, inspiracije i tako dalje, onda da, onda super. Onda, mislim, to je to. E, ali ako je tvoj izgovor za nemat više, zapravo je strah, zapravo je poricanje, zapravo je apatija, a ti to predstavljaš kao skromnost i poniznost, tu vidite problem. Znači, nije skromno biti siromašan. To je uglavnom posljedica toga šta ne slijediš svoju strast. Osim, jer ako si skroman i siromašan, to te neće uopće smetati. Da si siromašan. Ali ako slušate ovaj seminar, onda vjerojatno biste htjeli napraviti neki napredak u tom polju i pazite da se vaši strahovi
kroz vaš manas i kroz vaš sustav definicije uvjerenja ne izracionaliziraju kao skromnost ili poniznost. Poniznost nije biti siromašan. Poniznost je biti okej da ne znaš ni koja je tvoja svrha, ni smisao, koji je cilj, ni šta ti je sljedeće začiniti, nego da prepustiš svu kontrolu kreaciji. Odnosno, prepustiš kontrolu svom višem ja. To je kontrola s kojom si se rodio, koja je puno efikasnija od kontrole koja dolazi iz ega, iz manasa, koji će reći ti nisi dovoljno dobar, ti ne možeš, uvijek može i gore i tako. A, pazite ovo, imala sam i nisam bila sretna. Dobro? I? Kako to se ima? Novac sam po sebi te neće učiniti ni sretnim ni nesretnim. To je samo resurs. Šta ćeš ti s time napraviti? Mislim, uvijek imaš više opcija ako imaš neku vrstu obilja. Odnosno, ako se ne brineš oko novca, jer ako se brineš oko novca, onda se brineš. A briga nije visoka vibracija. Ako prihvaćaš to što nemaš novca i radiš najbolje što možeš sa resursima koje imaš, slijediš formulu. Prvi korak i to će raditi. Najbolje što možeš s resursima koje imaš, a to imala sam, nisam bila sretna, znači imam iskustvo imanja koje mi nije donijelo sreću. Da, jer formula ne kaže u svakom trenutku uzmi novce i onda budi sretan. Kaže poduzmi akciju. Kakvu si akciju poduzimala kad si imala para? Da li si slijedila svoje strasti, da li si slijedila svoje srce? Ili si samo zaključila da evo, ti si sad ispunila svoje ciljeve jer imaš pare, jer kao, radimo da bismo zaradili. Ne, radimo zato što je to naša potreba, zato smo tu došli. To je naša spiritualna potreba koja izlazi iz duše. Pare me neće. Joj, ovaj mi je dobar. Pare me neće, pa onda najbolje da ništa ni ne poduzimam. Ok, neću ovaj uopće komentirati, imate budi pa izanalizirajte sami. Gadi mi se bankarski sustav. Ok, ti ne želiš imati obilje u životu, šta je i novac, i kreativnost, i inspiracija, i sve ostalo, sinhroniciteti, znanje, informacije, komunikacija, drugi ljudi, tako dalje, tako dalje. Ili se gadi bankarski sustav? Kako to veze ima jedno s drugim? Ok, gaditi se bankarski sustav. Ako je to tvoja najveća strast, onda poduzmi neku akciju da adresiraš šta je problem najbolje, šta možeš, šta izazov, odnosno pomozi na neki način dizajnirati novi bankarski sustav. To se može kroz male akcije, na puno načina, kroz komunikaciju s ljudima koji su već u tom smjeru krenuli, ima ih i tako da. Ali ako to nije tvoja najveća strast, samo zanemari. Samo zanemari. Jer gle, zamijenio si svrhu i smisao sa novcem. Svačate, obilje je alat, obilje nije cilj. Želiš novac zbog onog za što ga možeš zamijeniti, ne želiš novac samom po sebi. Sam po sebi novac nije ni dobar ni loš. Znači, želiš novac zbog onog šta možeš za njega dobiti. A možeš dobiti pomoć drugih ljudi, možeš dobiti resurse, možeš dobiti pristup informacijama, možeš otići na neko mjesto koje nosi određenu informaciju, učenje, vrijednost, svačete, možete otputovati. I sad opet, možete otputovati na turizam i onda 15 dana sjediti na pješčanoj plaži i pijuckat koktele. Šta je isto, ako vam je to najveća strast, napravite to. Možda vam treba jedan takav odmak. Ali jednako tako možeš otputovati na neko mjesto, u neku školu ili na neko mjesto gdje ćeš ići na neki tečaj koje god ne možeš dobiti. Sve, znači, mijenjaš jednu vrstu obilja za drugu i investiraš, daješ novac da bi primio učenje, da bi primio vibraciju, da bi primio komunikaciju, da bi upoznao neke nove ljude. Networking, kako se to popularno u biznisu kaže. Sve su to vrijedne stvari koje ne možeš dobiti ako ih ne možeš platiti, odnosno možeš, ali je malo teže. Jer
Ako upotrijebite maštu i kreativnost i inspiraciju, ako vam je najvažnija stvar na svijetu, otići u Japan, u neki zen samostan, u Indiju, u neki ashram, u Švedsku, na neki tečaj masaže, Tajland, šta god. Ako vam je to najveća strast, ako gorite za time, a nemate za to novca, dobit ćete inspiraciju i kreativnost i ideje koje će vas usmjeriti kako da to dobijete ili sa puno manje novca ili potpunosti bez novca. Nešto ćete zamijeniti. Napravit ćete neku uslugu za uslugu. Stvari će se početi kotrljati, čudesno će se otvoriti vrata, mirakulozne ponude će vam dolaziti kakve sad ne možete zamisliti, ali tek kad krenete, napravite prvi korak i zanemarite manas koji će reći, a ti si jadan siromaša, ne možeš ti to. Ok. Dobro, mislim da je ovaj segment bio snažan. Nastavljamo. Nastavljamo u istoj kategoriji, pare me neće, odnosno bilo bi pametnije nemati obilje. Evo, nakon pauzice. I evo, nastavljamo sa, ja mislim, najvećom kategorijom, podkategorijom unutar kategorije. Znači, još smo u kategoriji bolje je nemat, ali sad nam je podkategorija to bi me učinilo lošijom osobom. Tu mi pišemo čak 65 uvjerenja na tu temu. Jedan vrlo, vrlo popularan, kojeg često čujemo, a recimo na sastancima ne, jer ga se ljudi, ja pretpostavljam, ne usude izgovoriti, iako ga se podsvjesno drže. Tako da, ovaj je ključan. A to je da je novac prljav i da kvari ljude. Evo, to vam dolazi u raznim, raznim verzijama. Evo, samo neke koje smo dobili. Bit ću arogantna gadura. Znači, ne želim novac i obilje, zato što ću biti arogantna gadura. Opet, kao što vidite, većina ljudi poistovjećuje obilje sa novcem. Ali zato smo tu. Zato smo tu da to razriješimo. Znači, bit ću arogantna gadura. Razbahatit ću se. Rast će u meni oholost i pohlepa. Postat ću bezosjećajna i nemilosrdna. Ovo su sve pojedinačno uvjerenje od različitih ljudi. Izgubit ću skromnost i jednostavnost. Prezirat ću siromašne. Pravit ću se najpametnija. Neću biti uzemljena. Postala bih rasipna. Sve bih uludo potrošila. Razdebljala bih se. Neću više biti dobra žena i majka jer ću napraviti outsourcing kućanskih poslova i plaćati da mi neko pegla i čisti, a trebala bi sama. Svaćate ovo. Ako budem imao para, onda će mi netko drugi peglati i čistiti jer ću to moći priuštiti i rado bih to napravila, ali onda ću imati sram i krivnju. Vidite ovo kontradiktorno uvjerenje. Potpuno čak i nevezano za novac. Evo, vratit ćemo se na ove. Postala bih osvetoljubiva i skromnost kao vrlina ne ide sa milionima i tako dalje. Ali se samo zadržati na ovome. Znači, kad bih imala više novca, kaže autorica, onda bih napravila outsourcing kućanskih poslova. Znači, našla bi nekog drugog da mi kuha, pere, ne znam, sprema, pegla, šta već. A trebala bih sama. Vidite, dvije vibracije. Znači, s jedne strane je želja da se riješim kućanskih poslova, posve legitimna, a s druge strane sram i krivnja. Šta ćemo sad? Morate upotrijebiti budi da dođe sa svojim dvosjeklim mačem i razreže taj čvor. Jednostavno odluči. Imam dvije opcije. Kad budem imao para, možda sad nemam, sve ok. Kad budem imao para, ili ću dat nekom da mi čisti kuću, ili neću. Šta ti je draže? U jednom slučaju ću se rasteretit i oslobodit ću više resursa i vremena za ono što sam ja posebno talentiran. Ovakve komentare ne ostavljaju ljudi koji vole čistit. I ako volite čistit, to je fantastično, ali ako ne volite čistit, i to je ok. Ako je vaša strast nešto drugo, time što će vam neko drugi čistiti, rasteretit ćete se, odnosno oslobodit ćete svoje vlastite unutrašnje resurse da doprinesete na neki drugi način koji je vama puno prirodniji. To je fantastično. Nema tu srama i krivnje. Sram i krivnja zato što ja bih trebala nešto drugo. Ili, ako ti sram i krivnja pretežu, onda kažeš ovako. Ipak se od mene očekuje da ja, ipak ja od sebe očekujem, ja ne bi sa sobom mogla živjeti da mi neko drugi pere, ok, ja ću zadržati taj dio posla,
I s time ću biti na miru, i s time ću biti sretni. Onda to otpustiš. Jer vidite kako ovo uvjerenje nema nikakvog smisla, kako vas ne služi ni na koji koristan način, kao bilo koji od ovih drugih. Ja ne želim obilje zato što ne želim novac, jer on kvari ljude, odnosno prezirat ću siromašne. Ajmo od početka. Ne kvari novac ljude. Znate šta kvari ljude? Siromaštvo i pohlepa. Znači, imanje novca samo po sebi vas neće promijeniti. Promijenit će vas ako vi smatrate da vam to nije dovoljno i onda postanete pohlepni. To je jedan dobar način da se pokvarite. Ali vjerujte mi, ljude puno više, odnosno puno veći broj ljudi je pokvaren činjenicom što nema novca. Siromaštvo kvari ljude, nedostatak novca kvari ljude, jer onda počnete pribjegavati različitim prečicama. I počnete se ponašati na način na koji ni sami niste ne biste pohvalili. Tako da novac sam po sebi ne kvari ljude. I kaže, neću moći stati u željama i htjet ću sve više i više. Ali to je pod tvojom kontrolom. Za početak, zašto nećeš moći stati u željama? Zato što predmnijevaš, odnosno podrazumijevaš, odnosno misliš, odnosno vjeruješ, uvjerenje, ti vjeruješ da ti želje donose sreću. A to nije točno. To znate iz iskustva, da sam samo mogu napraviti trosatno predavanje na tu temu, ali samo ne trebamo. Koliko puta ste nešto jako htjeli i onda kad ste to dobili, pa nije vam bilo nešto. S druge strane, koliko puta ste nečem čak i opirali, ja ne bi, nudilo vam se to puno puta, a vi svaki put nekako to zaobiđete, nekako je to ispala najbolja moguća stvar na svijetu. Mi ne znamo šta će nas učiniti sretnim. Tu dolazi ona poniznost na tepih. Ne znamo šta će nas učiniti sretnim. Naše više ja zna šta će nas učiniti sretnim, a onako u generalnom smjeru, ja vam mogu reći, slijediti svoju strast. Sad naravno, samo vaše više ja, odnosno vi sami znate šta bi to moglo konkretno biti. Ja vam ne mogu reći ono, ne znam, očistite kuću pa ćete biti sretni. Ako ste inspirirani na tu akciju i ako vam se baš to radi, onda da, onda to napraviš. Znate, postala bih osvetoljubiva. Zašto bi postala osvetoljubiva? Zašto bi prezirao siromašne? To nema nikakve veze sa količinom para na računu. To ima samo veze s time šta? Imaš viška vremena. I imaš manjak smisla u životu. Kako ćeš ga dobiti? Tako što ćeš početi raditi najbolje što možeš, koliko god možeš, ono što prirodno izlazi iz tebe. Ne ono što ti manas kaže. Šta bi bilo pametno, šta bi trebalo, di ima para i tako dalje, nego ono što osjećaš da treba. Odnosno, da bi te toliko veselilo da odgovor na pitanje zašto bude jednostavno. Kako to misliš zašto? Pa eto. Tako. zato što je to. Pa šta ti nije očito? Meni nije, tebi je. Ono što je meni očito, tebi nije. I to je fantastično. Svi imamo različite sklonosti, talente i strasti. I zamislite kako je bilo užasno da svi imamo iste. Tako da, ovo je odlično. Sljedeća uvjerenje. Neću biti spiritualan. Evo, varijante. Blago propadne, vrag ostane. Nisam sigurno sam osvatio. Trka za novcem ubija dušu. Bog voli skromne. Svatko nosi svoj križ ili, pazite ovo, povećat ću karmički dug. Povećat ćeš karmički dug tako što ne slijediš svoju strast, tako što šta imaš viška para, tako što... Mislim, ok, sad opet. Da li je ovo točno? Da li ovo ima smisla? Ako ste osjetili kao, pa da, Bog voli skromne ili povećat ću svoj karmički dug, na primjer, pa da, to je točno. Ok, sad se malo udaljite od toga. I samo kao, da li je to stvarno, apsolutno, jel to ima smisla? Na koji me način, pozitivan način, služi uvjerenje da je bolje nemati obilje jer ću povećat svoj karmički dug? Možemo o karmičkom dugu pričati drugi put i nema nikakve veze s novce.
ima veze sa onim što napraviš. Kako siješ, tako žanješ. Ako imaš brdo para i trošiš ga u nešto što osjećaš i znaš u sebi da nije baš najkvalitetnije, onda da, onda povećavaš karmički dug, ali ako ga trošiš na i upotrebljavaš i investiraš i ulažeš i usmjeravaš tamo gdje je potreban da bi se smanjila patnja, da bi se ljudi obrazovali, da bi djeca bila sretnija, da bi stariji ljudi imali ugodniju star, mislim, šta god već da vas ispunjava, držat predavanja preko Vimea, YouTube-a, šta god, Zoom-a, to sve nešto košta. Mislim, neki novci su tu se dogodili da bi nam neki web servis omogućio, tipa Zoom omogućio da mi održimo satsang i to je okej. Taj novac koji je dan korporaciji Zoom ili Vimeo ili YouTube-u, YouTube se drugačije financira, da ova poruka može doći do vas je vrijedan svake investicije ako je ova poruka vrijedna vama. Značite, ne bi mogli na ovaj način razmjenjivati ideje, okay, znanje, mudrost, šta god hoćete, da nema nekih resursa po putu. Angažirali smo pomoć treće strane, tehnički pismenih ljudi, da nam riješe nešto što nama treba. Pa da, sad ćemo mi to njima platiti i onda ćemo za to zamoliti neku donaciju. I to je to! Do. Ako dođe više donacija nego što smo mi to platili, to je odlično, to je već unaprijed investicija u sljedeći masterclass ili satsang. Znači, nije poanta u tome koliko imaš, nego šta s time radiš. I naravno imate onu legendarnu biblijsku. Kaže, lakše je devi kroz iglenu ušicu proći nego bogatašu ući u kraljevstvo Božje. Opet ovisi šta taj bogataš tim bogatstvom radi. Znači, bogataš, pogotovo u biblijsko doba, je bio sinonim za arogantnog, bahatog i općenito imućni ljudi su živjeli potpuno odvojeni od puka. Ono, patrici, plebejci i to. I gospodari, robovi. To društvo je bilo vrlo separirano i jedan od glavnih kriterija temeljem kojeg se razdvajalo je bilo imovinsko stanje. I onda da, ako si ti prihvatio taj mindset, ajmo to tako nazvat, i zbog toga što imaš para, ti niti pričaš, niti se družiš, niti te zanimaju i problemi tih tamo siromašnih, kako je ono Marija Antoneta rekla, kad su joj rekli da narod nema kruh, onda ona rekla pa neka jedu kolače. To je taj, to je to o čemu Isus priča. I takvoj osobi je da teško ući u kraljevstvo Božje, vrlo teško. Ali ako ćeš ti svoje obilje, opet obilje u najširem smislu, i novce, i znanje, i resurse, i iskustvo, i strasti, i veselja, i vrijeme, i inspiraciju i kreativnost, ako ćeš ih ulagati, odnosno materializirati u nekom obliku koji će biti od koristi drugima, onda je to fantastično. Pa molim neka, ako se ne slažete, nek mi neko objasni kako investirati, odnosno koristiti resurse da bi doprinio boljitku drugih na bilo koji način može biti loše. Dakle. A, pazite ovo. Bolje je nemat obilje jer zakačit ću se na materijalno. Ili verzije. Ako nisam škrti pohlepan, sutra neću imati. Samo ću htjeti sve više i više. I samo će mi porast apetiti. Šta da ti kažem? Ovaj, ako nisam škrt i pohlepan, sutra neću imati, to je tipičan mindset oskudice. To on polazi od pretpostavke da nema za svih dovoljno, da treba zgrabiti dok jednom ne smrkne, drugom ne svane, ali to samo nije točno. Čim u definiciju obilja ili ako hoćete i materijalnog, dodate i ove druge stvari. Znate, i vrijeme, i resurse, inspiraciju, i kreativnost, i znanje, i iskustvo, i komunikaciju, i sve ovo što smo puno puta već prošli. Mislim, to nemaš zašto štediti.
i ljubav i poštovanje, to dijeliš šakom i kapom i onda dobivaš natrag. Mislim, ako baš je suprotno, ako se želiš zaštititi od toga da budeš gladan kruha sutra, a sad ga imaš, onda dijeli to najbolje i najviše što možeš na najsmisleniji mogući način koji god da tebi ima najviše smisla. I time ćeš na neki način zajamčiti da ako sutra upadneš u nevolju ovakve onakve vrste, da će ti neko drugi pomoć. Pa šta nije tako? Sljedeće uvjerenje. Izgubit ću zahvalnost. Varijante. Neću više cijeniti stvari. Neću više biti istinski zahvalna za ljude koji su mi nekada u životu pomogli. Vratit ću im sve i šta onda? Onda ćeš im početi davati još. Pa neko ni dugu malo tebi. Ili kaže, Bog, univerzum može pomisliti da sam nezahvalna za sve što sada imam ako težim obilju. Te dvije stvari nemaju veze drugom, jedna s drugom. Ali no, nemojte mi vjerovati. Samo upotrijebite svoj intelekt. Da li će univerzum pomisliti, Bog, kreacija, šta god, da si nezahvalan ako težiš više? Da, ako to više osjećaš kao neku snažnu želju, nemaš pojma šta ćeš s time. Mislim, značiš, ako ti samo grabiš da bi grabio, da bi se, odnosno to radi ego jer se želi osjetiti siguran, jer ima podsvjesni program, da ako bude imao brdo para, da onda si nekako sigurniji u životu. To je točno, samo do neke mjere. To je točno do mjere u kojoj ti taj novac pokriva sve tvoje potrebe. Potrebe. To je, znači, ono, hrana, voda, spavanje, krov nad glavom, grijanje i mogućnost da se kreativno izraziš. Ako se uspijevaš potpuno kreativno izraziti sa malo par, odlično, ali ako možeš se sjetiti načina kako bi mogao doprinijeti više, imajući malo više obilja i zahvalan si na onome što već imaš, te dvije stvari se ni na koji način ne isključuju, onda će obilje početi dolaziti u većoj mjeri kako bi ti mogao servisirati veći broj ljudi, odnosno ponuditi svoje talente i usluge većem broju ljudi. Pazite ovo, izgubit ću svoj mir. Izgubit ću sadašnji trenutak. U sav taj novac dolazi nemir. Život će mi proteći u jurnjavi. Ovo su sve gluposti. U sav taj novac dolazi nemir. Zašto? Možda, ako si ga dobio naglo, nepošteno, nešto si zamuljao, nešto si prevario i sad te frka da te ne ulove, da. Ali ako znaš da u svakom trenutku imaš točno onoliko koliko ti treba, onda nije nikakva drama ni ako sutra sve izgubiš jer ti je propala banka. Šta ima veze? To znači da taj višak koji se tamo dogodio, mislim, stajao je tamo. Prema tome, kao što je došao, tako će doći neki sljedeći. Nije pitanje u gomilanju. Gomilanje donosi nemir. Zato i kaže Lao Tse, mudar čovjek prima, ali ne zadržava. Jer čim kreneš zadržavat, počneš se brinuti oko toga kako ćeš to zadržat. Svaćate zamku. Sve što ti dođe, možeš ti nešto naravno zadržati, jer ponekad moraš napraviti neku veću investiciju, možda ponekad moraš kupiti dostavno vozilo, ono, kombi. I za taj kombi nećeš zaraditi u jednom danu, treba će ti možda 6 mjeseci, možda godinu dana da zaradiš, da stvoriš pretpostavke, da digneš kredit, nije uopće važno. I najnormalnija stvar je da nešto stavljaš sa strane, pa onda taj veći zalogaj odradiš komadu kad mu dođe vrijeme. To nema nikakve veze sa tvojim mirom. Izgubit ću sadašnji trenutak. Zašto? Znači, jesi li stvarno mirniji ako u novčaniku nemaš ništa, nego ako u novčaniku imaš 100 eura? Pa šta ako u novčaniku imaš 1000 eura? Jesi sad još malo manje mirniji? Kako to veze ima? Značite, potrijebite svoj budi. Manas će reći, ono, da, ako dođu pare, ajme, bit će strašno. Bez da opće ulazi u analizu. Šta će biti strašno? Šta će se točno dogoditi? Neke od tih ćemo vidjeti kasnije, doćemo do njih. Ovaj mi je drag, pazite ovaj. Izgubit ću dodir sa realnosti. I kako je jedna gospođa napisala, ovo je prekrasno.
Priuštit ću si svakojake edukacije od kojih ću biti još luđa sa čudnim idejama i neprimjerenog ponašanja za svoje godine i status. E, ja baš to želim da vi napravite. Ja želim da odete na sve edukacije koje vas vesele, da budete još luđi sa još čudnim idejama i još neprimjerenijeg ponašanja za svoje godine. Mislim, godine su broj, status je broj, to je ideja. Ono, ja sam majka i onda samim time ne mogu šta. Kakve to veze ima? Opet, samo se zapitate. Otprijete, recimo da ste se prepoznali u onu uvjerenju. Da ću ono, ajme majko, ako budem imala para ili obilja, bit ću još luđa i još će me ljudi čudnije gledati i tako dalje i tako dalje. Neprimjereno za svoje godine i status. Je li to stvarno točno? Budžetak nije. Ti sam kontroliraš koliko si lud. I na kraju krajeva, da li je bit lud loše? Mislim, postoji dobro lud i postoji loše lud. Ovo je dobro lud. Ovo znači imat ću više ideja koje nisu nužno konzistentne sa društvom u kojem živim. Tako. Sa društvenim uzusima, sa standardima koji se od mene očekuju. Znate kako je rekao Džidu Krišnamurti? Kaže, bit jako dobro prilagođen bolesnom društvu nije neko mjerilo zdravlja. Otprilike sam ga citirao. Da li vi osjećate da će svijet biti bolji? Vaš mali balon. Ako vi budete imali više znanja, jer kaže priuštit ću svakojake edukacije. I time ćete se još više odmaknuti od stereotipa, ali da li je taj stereotip dobar? Nije. Da, mislim, možemo se složiti oko toga. Kako ćemo ga promijeniti? Tako što ćemo raditi drugačije nego svi ostali. Prema tome, radit ćete nam svima uslugu, što ćete biti još luđi. I još neprimjerenijeg ponašanja za svoje godine i status. To ne znači izgubiti dodir s realnošću. Ja bih rekao da to znači uspostaviti dodir s realnošću. Realnost je da svijet treba novu energiju, nove ljude, nove ideje, novi oblik kreativnosti. Trebamo kompletno društvo redizajnirati da bude bazirano na obilju i na harmoniji umjesto na oskudici, siromaštvu i kontroli i manipulaciji i separaciji. A ako si priuštite edukacije kojim ćete biti još luđi i još ćete manje biti prilagođeni ovom društvu koje nije najsjajnije, ja to vidim kao jednu jako, jako dobru stvar. Ali vidjet ćete i vi, ako samo malo upotrijebite budi. I onda se zapitate, sad ćemo ukloniti to uvjerenje. Na koji način mene ovo uvjerenje služi? Kako se ja osjećam s njime? Osjećam se limitirano i sputano. Ja bih htjela ići na edukaciju, a ne idem, jer me strah da će me društvo još više odbaciti. Okay. I imate drugu varijantu, a to je da otpustite ovo uvjerenje i svejedno, bez obzira na nelagodu, odete na tu edukaciju na koju hoćete. Kako biste se onda osjećali? I sad izaberete. I sad izaberete, hoćete li prvo, hoćete li drugo. I ako vam ovo uvjerenje, znači, bit će još luđa i bit će još čudnijih ideja i bit će još neprimjerenije, ako ga prepoznate kao besmisleno i kao nekorisno, ono će otpast samo. Ali ako postoji šansa, će se ono još malo držati kanđicama i da je stvorilo oko sebe još neka druga uvjerenja koja još niste adresirali, tipa napustit će me muž, djeca više neće htjeti sa mnom pričati. Da? Način da dođete do tih uvjerenja koje još niste osvijestili, a koji se kriju iza ovog, je da poduzmete prvi korak neovisno o toj tjeskobi. I onda izvadite jedan komad smeća iz svoje vreće, stavite ga sa strane, ako možete proći kroz vrata kroz koja biste htjeli proći, a to je više edukacija od koje će biti još luđa, to je to. To je to. I onda će se uskoro iskristalizirati drugi, treba malo hrabrosti, treba moći podnijeti tu nelagodu za koju nisam ja baš sasvim siguran kako će to ispasti, tako dalje, tako dalje. Ne moraš znati. Zna tvoje više ja. To je samo da poduzmeš akciju s punim poštenjem, naravno, nad onim što ti u ovom trenutku predstavlja najveće veselje. Ima toga još. Zaboravit ću na druge vrijednosti.
odaću se porocima. Prezirem novac i bogatune i smatram da nemaju pravih problema. A, pazite ovo, ulazimo u sivu zonu. Ja ne želim biti bogat zato što bogatuni nemaju pravih problema. A ti ih želiš onda? To znači da uživaš u svojim problemima ako ih se ne želiš odreći bogatstvom. I ako je tome tako, samo prepoznaj i prihvati, reci da, ja uživam u tome da sam siromašan i onda si se otkočio. Zato što to siromaštvo ti više ne proizvodi tjeskobu, nego ti proizvodi veselje i onda će stvari krenuti, jer onda će aktivirati sinhronicitete koji će ti donositi upravo one situacije koje ti trebaju zapravo da izađeš iz tog siromaštva, jer ćeš otkriti neke druga veselja u svom životu. Ali prepustimo to vašem životnom putu. Ne moram vam ja govoriti što će vam se dogoditi ako krenete slijediti svoju formulu. Puno je bolje, odnosno svoju strast po formuli, puno je bolje da to istražite sami. Odaću se porocima. Možeš i ne moraš. Nigdje nije zajamčeno da bogati ljudi su prepuni poroka. Mislim, gdje to piše? Je li znaš te nekog bogatog čovjeka koji se nije potpuno odao porocima? Vjerojatno znate. Na tome kako to je zanima. Ovo sam zacrvenio. Zaboravit ću tko sam. Ako budem imala obilje, zaboravit ću tko sam. Neću se sama sebi više sviđati. Neću razviti svoje talente, otkriti nove talente i sposobnosti. E, upravo je suprotno. Ja ovo uopće ne mogu prokomentirati. Zato što je apsolutno dijametralno suprotno. Neću razviti svoje talente i otkriti nove talente i sposobnosti ako budem imala resurse. Kako to vezi meni? Ja bih rekao upravo suprotno. Dobit ću više mogućnosti da poduzmem širi spektar. Imaću više izbora, evo nazovimo to da. Ima dalje. Izgubit ću osjećaj radosti stvaranja. Stvarno. Znači, imaš radost stvaranja samo kad si siromašan. Dobro, ok. Ako je tome točno tako, ako je to, onda reci, ok, da, ja nemam i to je super, ja ne želim imati, jer ću izgubiti radost stvaranja i sad ću uživati u radosti stvaranja. Ako je preduvjet za nju nemanje obilja, to je ok, neću imati obilje i prepustit ću se radosti stvaranja. To je savršeno u redu. I onda ćete po putu shvatiti da to nije točno. Jer će vam doći neki resursi, a radost stvaranja neće nestati. Ali ako se kočite i spriječavate da uopće pokrenete se iz fotelje zato što ćete, ako budete imali, izgubiti radost stvaranja, onda je to problem. Jer se niste pokrenuli. Jer sjedite u fotelji i samo sažaljevate se. I kažete, ja bih rado imala više, ali onda neću imati rado stvaranja. Ok, idemo dalje. Bespovratno ću upasti u zonu komfora. Je li ta zona komfora stvarno komforna? Pretpostavljam da nije. Tako da, nema šta izgubiti. Ne možeš bespovratno upasti u zonu komfora, vjeri mi, život će se pobrinuti za to da te uvijek izbaci iz zone komfora. To je ono što kreacija želi. Kreacija želi da mi napredujemo, kreacija želi da se mi razvijamo, da mi istražujemo, da uživamo u putovanju i da joj predamo svoja iskustva. Šta luđa to bolja? A, pazite ovo. Zašto nema obilje? Jer tek tada bih morala proniknuti u dubinu duše da iskopam svoju misiju, a bojim se da mi se ne bi svidjelo što bih tamo našla. Kako je to uopće moguće? Molim vas uvati. Znači, kaže, ako iskopam svoju misiju, bojim se da mi se ne bi svidjelo. Kako ti se tvoja misija može ne svidjeti? Kako je uopće moguće? Jel vam ovo ima smisla? Ako vam ovo nema nikakvog, ako se držite za ovo uvjerenje i ono vam, sad ste prepoznali da ono nema nikakvog smisla, ono je otpalo automatski. Ali ako još ono postoji nekakva zadrška, ono pa joj, pa mislim, onda napravite prvi korak. Kako se osjećate sa ovim uvjerenjem, kako biste se osjećali bez ovog uvjerenja? Dakle,
proniknite u dubinu duše, iskopajte svu misiju, pa onda vidite što će se dogoditi. Ali ja garantiram da, ali nema teoretske šanse, ali već na razini budija, intelekta, nema nikakvog smisla, da vam se neće svidjeti, neće vam se svidjeti vaša svrha i smisao. Onda to nije svrha i smisao. Mislim, da ste našli nešto drugo. Da ste našli neku svrhu i smisao koji je Manas smislio. A to je moguće. Da Manas misli, tebi bi bilo najbolje hraniti beskućnike, a tebi je to onako bez veze. A ono što te doista veseli je pisanje detektivskih romana. Onda idi piši detektivske romane. I to će ti se sviđat. Mislim, ako ti se ne sviđa, onda to nije svrha i smisao. Kontradiktorna je, već po samoj definiciji je kontradiktorna. Dalje, izgubit ću volju za učenjem. Imat ću gubitak interesa za osobni napredak. Ovo je sve potpuno suprotno od istine. Mislim, ali opet, jednom kad ovo izgovoriš na glas i pogledaš je li to ima smisla i glasno se tome nasmiješ, ono otpadne samo. Izgubit ću volju za učenjem. Izgubit ćeš volju za učenjem ako budeš imao resurse da učiš još više. Nešto što ti je super zanimljivo. Ali to je nemoguće. Ili ti to nije super zanimljivo, ok, gubit ćeš volju za učenjem nečeg što te ne zanima, to mogu shvatiti, ok. I, ali slijedi svoju strast, će ti dati volju, dat će ti energiju, pogotovo za učenjem i za razvijanjem. Opet učenje može biti uz knjigu, a može biti kroz praksu, da pače. Pa ljudi se razvija i uči kroz praksu. Mislim, on nema nikakvog smisla. Ideja je da prepoznaš da nema nikakvog smisla. I da te ne služi ni na kakav suvisli način, pozitivan način. I onda samo postupiš kao da toga nema. I on to će nestati. Uljenit ću se, opustit ću se. Neću biti motivirana da išta stvorim i radim. Bit ću nevitalna. Ne, ili, ja, kako kaže jedan gospodin, neću imati što raditi, a raditi se mora. Raditi se mora iz koje perspektive? Kao da bih plaćao račune. Pa upravo smo, cijeli ovaj seminar služi tome da objasni da ne morate se uopće brinuti o tome. Znači, obilje će dolaziti onoliko koliko treba. Ne onoliko koliko mora, ne onoliko koliko treba. Dobivat ćeš resurse koji će ti služiti da počneš i slijediš svoju strast. Ok. I sigurno će dolaziti. Dolazit će u potocima. Nećeš se uljeniti. Nećeš se opustiti. Ovo je opet pretpostavka da je naš pogon iznutra baziran na tjeskobi, siromaštvu i strahu. Moram radit zato što inače ću umrijeti od gladi. Ali ajde okrenite situaciju. Ajmo reći neka, ako je ta akcija koja izlazi iz mene odraz mog bića, ako je ona spontana, ako je ona inspirirana samim mojim bivanjem, mojim spiritom, mojim interesima i mojim strastima, onda se raditi ne mora, nego raditi je gušt, zadovoljstvo, veselje, uzbuđenje. I još onda kad plodove tog svoje strasti podijeliš drugima, vau, to je još trostruki je gušt. Nećeš se opustiti, nećeš se uljeniti. Mislim, povremeno ćeš se opustiti, naravno, ali čak i to će biti u svrhu skupljanja energije, odmaranja tijela, kako bi mogao davati ljudima više od svoje strasti. Biću nevitalna, upravo je suprotno. Upotrijebite svoj budi, intelekt, jer vam to ima smisla. Da li kad radite nešto iz dosadašnjeg iskustva, kad radite nešto što vas jako, jako, jako veseli, da li imate strah da ćete se uljeniti? Da li u pola posla ostavite to sa strane i onda više nikad ne nastavite? To se samo ne dogodi. A pazite ovo. Ko visoko leti, nisko pada. To će mi se obilje obiti o glavu i to će donijeti sa sobom neko prokletstvo. Ne znam odakle je počeo. Mislim, donijeti neko prokletstvo. Šta je ovo? Provalili smo u Montezuminu u grobnicu. Kako to veze ima? Niko ne kaže da će, pazi, ako ukradeš, prevariš, zamuljaš i ozlijediš hrpetinu ljudi na bilo koji način, emocionalni, fizički, ako ih zlorabiš, ako ih manipuliraš, ako ih plaćaš najmanje što možeš, samo zato da bi sve tebi, a ništa njima, to će donijeti negativnu karmu.
zato što postupaš iz ega, sebično i svemir će ti vratiti tu vibraciju natrag, imat ćeš još više okolnosti, drugi će se prema tebi postupati sebično, odnosno tebi će napraviti ono što si ti napravio njima. I da, ali ako ti radiš iz srca i dijeliš plodove svog rada i naravno i naplaćuješ ih po nekoj razumnoj, nikog ne varaš, nego samo radiš ono što ti je gušt, ovo se samo neće dogoditi. Kako će ti se to obiti o glavu? Ako su ljudi zadovoljni sa tvojom uslugom, šta god da to već jest, proizvodom, i ti ih ne zlorabiš, ne zlorabiš svoj neki nadmoćni položaj zato što oni to ne mogu sami, nego radiš to iz duše, to neće ti to ne prokletstvo. Navići ću se na blagostanje i onda ga izgubiti. Ne možeš ga izgubiti jer stalno dolazi. Ovo je opet pod pretpostavkom da smo uzeli hrpu para, stavili ih na banku i onda stojimo u ćošku i strepimo od toga ako ćemo ga izgubiti. Ako strepiš od toga da hoćeš li ga izgubiti, onda ćeš ga izgubiti. Ali ako ga koristiš da bi doprinio više, da bi više svoje strasti iznio na sunce i ponudio ga drugima, ok, onda ćeš sve izgubiti, ali ono nastavlja dolaziti. To je rijeka. Znate, čak i da nekim čudom odjedan put presuši rijeka od mjesta gdje ja živim prema dolje, mislim, nova voda dolazi. Obilje stalno dolazi. Stalno dolazi ako mu ne stojiš na putu. Izgubit ću interes za posao koji sada radim, odnosno bit ću loši zaposlenik. Apsolutno je suprotno. A ako kreneš slijedi svoju strast, čak i ako je tvoja strast neki hobi koji radiš kod kuće, na poslu radiš nešto što nema nikakve veze sa tvojom strasti, bit ćeš bolji zaposlenik. Jer u onim trenucima kad slijediš svoju strast i kad si na visokoj vibraciji i kad si spojen sa svojim višim ja i kad imaš pristup kreativnosti, inspiraciji i tako dalje, dobivat ćeš i ideje za ovaj ostatak svog života koje će te učiniti puno efikasnijim. Tako da, ništa ne brini. Nećeš izgubiti interes za posao koji radiš, a ako već taj posao koji radiš toliko ti se ne sviđa, onda gle, u nekom trenutku ga zamijeni, odnosno napravi nekakvu tranzicijski period u kojem ćeš sve više i više raditi svoju strast, dok ona ne počne donositi dovoljno prihoda da samo od nje može živjeti, onda se riješi ovog posla koji ti se ne sviđa. To ne mora biti sutra. Može, taj proces može trajati mjesecima, može trajati godinama, ako hoćeš, ti biraš tempo. Sve bi bilo u redu, sve bi bilo, ako vjeruješ da bi doista, apsolutno vjeruješ u sve ovo što mi pričamo, ja ti garantiram da bi bilo savršeno u redu da sutra daš otkaz i posvetiš se samo svoje strasti, ali ako imaš uvjerenje da još nije za tome vrijeme, ono će se manifestirati i onda samo nemoj to napraviti. Napravi onim tempom koji ti je ugodan. Pazi ovo. Slijediti svoju strast je sebično i neodgovorno. Živjeti lagodno je pomalo sramotno. Jel ono mu ima smisla? Ajmo ostati kod ovoga. Živjeti lagodno je pomalo sramotno. Ovo je stvarno došlo. Znači kao jedan od odgovora vaših. Živjeti lagodno je pomalo sramotno. Je li to točno? Šta je sramotno u lagodnom životu? Ako ga koristiš tu svoju lagodnost i lakoću i vrijeme i resurse koje imaš da unaprijediš život drugih kroz svoje talente i iskustva. Dakle, mogu shvatiti ideju živjeti lagodno kao imam neke pare i sad sam sagradio kuću na vrh brijega, digao sam električnu ogradu oko sebe i ne komuniciram više s drugima, svi mi idu na živce i možda čak i zlorabim te svoje novce samo da bih došao na nepošten ili neetičan ili nemoralan način do više. To mogu shvatiti da je pomalo sramotno. Ali ako pomažeš drugima, onda je bolje imati resurse, neko nemat. Resurse u najširem smislu. I novac, ali i kreativnost, inspiraciju. A pazite ovo, nije dobro imati obilje, jer ću osvijestiti puno drugih strahova. Hoćeš. Ali to je okej. Okay. To je okej. Okay. Rješavaš ih se jednog po jednog onim tempom kako treba.
ne baviš se onim strahovima koje ti život nije donio. Znači, ti kreneš tijedi svoju strast i pojavit će se situacija, pozitivna ili negativna, koja će ti napraviti neku nelagodu. Čak i pozitivna situacija ti može napraviti nelagodu. Neko ti može ponuditi to, da sviraš ispred 10.000 ljudi i da nisam ti ja za to spreman. Ok, nisi spreman, sve u redu. Možeš reći ne hvala, možeš se prepustiti u to pa vidjeti kamo će te to odvesti, sam biraš tempo. Brže bi napredovao, vjerojatno, da prihvatiš. Ali ako ti je to prevelik zalogaj, sve ok. Doći druga prilika. Za 6 mjeseci, godine, dana, 2 godine, nije važno. Da, dolazit će i drugi strahovi, kakve uopće sad ne slutiš uopće, ali to je ok, to je dio procesa i savladat ćeš ih na isti način kao što si savladala ove. To je samo stvar samopouzdanja. A samopouzdanje, da ponovimo, ne znači imati sve odgovore unaprijed. Nego samo znači imati potpunu vjeru da koju god situaciju da ti život baci pod točkove, šta god da se desi, ti ćeš time moći izaći na kraj. I iz toga ćeš profitirati na neki način ako prihvatiš tu situaciju kao pozitivnu u skladu sa 4. korakom formule, šta god da se manifestira, pridjelite vam pozitivan predznak. I pazite ovo. Ne želim imati obilje jer siromaštvo i sjeta pale moju kreativnost. Kaže, moja strast je pisanje i izdavanje kolumne, knjige za moje studente i poezija, izolacija iz vanjskog svijeta i neka tiha sjeta pale moju kreativnost. Ok. To je samo uvjerenje. Ali možeš ga i zadržati ako hoćeš. Možeš ga pogledati, razmotriti je li ono stvarno istina. Ali pazite, ako vam siromaštvo pali kreativnost i onda vi poduzimate inspiriranu akciju, a nosite uvjerenje da biste uz neke resurse to prestali raditi, onda recite, ok, ja sam siromašan, ali moje siromaštvo je u funkciji drugih. Je za najviše dobro. I ja ću uživati u svom siromaštvu, zato što bez njega ja nisam kreativna. I onda ćete po putu shvatiti da to nije točno, ali čak i ako ne, kad uživaš u svom siromaštvu, zapravo uživaš. I eto ga. To je isto jedan način kako se oblikuje vlastito iskustvo života. I ako počneš uživati u životu, bez obzira što on je ono podrazumijeva siromaštvo ili tako nešto, onda uživaš. I onda će se početi manifestirati pozitivni sinhroniciteti čak i na taj način. I u jednom trenutku ćete primijetiti da sad odjedan put imate para i dalje ste kreativni, a da se to samo nekako potkralo. I to je ok. Možda vam ne treba. Možda je vaš put da... Možda je to vaša spiritualna tema. Kako sam ja da ja to znam? To najbolje znate vi. Ali ako si na miru s time, čak si zahvalan na siromaštvu zato što ono pali tvoju kreativnost, ostani u stanju zahvalnosti. Ostani u stanju poniznosti u kojem ti kažeš da otvoreno ne znaš hoće li to zauvijek biti tako i da se puštaš putu da te nosi i uživaj. Dobro. Ja se nadam da... Jel ovo ide kako? Je li uspijevate prebaciti, napraviti taj switch? Možda ste već do sada zatekli neko uvjerenje s kojim se možete identificirati. Je li uspijevate ga sagledati iz nove točke gledišta? Je li vidite na koji način vas ometa, na koji način nekoristan i je li vam se čini da možete svejedno sad kad ste ga osvijetlili poduzeti akciju kao da ga nemate i onda vidite kamo će vas to odvesti, jer to je ključno. Ako ste samo otkrili uvjerenje i onda pitate kako da ga ja sad uklonim, pa ću onda nastaviti sjediti i čekat ću da mi dođe neko sljedeće, to samo ne radi tako. Znači, otkrili ste limitirajuće uvjerenje, ali opet, limitirajuće za što? Gledajte u svjetlo spirita, sjećate se one piramide. Znači, ja želim nešto, to je moja strast. I sad se to ne događa. Zato što ja nikako da se pokrenem i ok, to je nešto, iza toga stoji neko loše uvjerenje. Kada pronađete,
Vidite, da li sad mogu napraviti prvi korak? Dovoljno je prvi korak, nemojte raditi kule od karata u glavi. Da li sad mogu napraviti prvi korak? Ako ne mogu, ok. Opet, što je najgore što se može dogoditi? Što me koči u tome? Značite? Ili, ono, inventura straha. Ja aktivno ne želim početi slijediti svoju strast jer se bojim da ako to napravim će se dogoditi koje strašne stvari. I onda poduzmete taj korak. I onda to uvjerenje ili nestane ili se otopi po putu. Vrlo često nestane čim ga osvijestite koliko je besmisleno. Ali ako ne, napravite prvi korak i onda vidite šta ide dalje. I onda će doći nešto još suptilnije i taj proces nikad ne završava. I ako kažete ono, ja sam jadan i nikakav jer imam hrpu negativnih uvjerenja, u pravu ste. Ako kažete, taj proces je jako zanimljiv i uzbudljiv i ja ću mu se posvetiti, opet ste u pravu. Uvijek ste u pravu. Izaberite definicije i uvjerenja kako vam paš. Ovaj proces je super zabavan, super zanimljiv i omogućit će mi da pronađem više od sebe i da dam više od sebe u svoje talente i pomoć u većem broju ljudi. Ja nemam pravo to drugima uskratiti. I onda, kad otkrijete uvjerenje koje vas je kočilo, a sad možete poduzeti prvi korak, napravite prvi korak. Ok, opet pauza i onda nastavljamo sa raspadom društvenih odnosa i ne želim obilje, bi mi život bio teži i tako dalje, i tako dalje. Ima toga još. Ništa ne brinite. Ako niste sve svoje dileme riješili do sada, ima toga još. Evo, ako smo spremni, možemo nastaviti sa našom inventurom i minucioznom analizom različitih negativnih, ograničavajućih ili limitirajućih uvjerenja koje vas sprječavaju u tome da manifestirate obilje u svim svojim pojavnim oblicima, što naravno uključuje i novac. I još smo na onoj prvoj kategoriji, koja ima zajednički naslov, nezajednički nazivnik, nešto bolje je nemat, pametnije je nemat, razboritije je nemat, bit će mi lakše u životu iz bilo kog razloga, ako ja nemam obilje, nego ako ga imam. Pazite, ako ste pokupili bilo koje od ovih uvjerenja, ako vjerujete u njega, svjesno ili nesvjesno, ono će vas priječiti ne samo da manifestirate obilje, nego i da otkrijete svoju strast i da se opće upustite u ovaj proces manifestiranja kako ga mi zagovaramo i prikazujemo. Jer sjetite se motivacijskog mehanizma. Znači, vi uvijek, odnosno svatko od nas, uvijek, bez iznimke, postupa na način kako mu se, temeljem vlastitih definicija uvjerenja, čini povoljnije od alternative. Ako vi u dubini duše držite uvjerenje da je bolje nemat, da je za vas povoljnije nemat iz bilo kog razloga, onda ćete izbjegavati svaku situaciju koja bi vam mogla donijeti obilje u život. Što uključuje i pronalaženje svoje strasti, ako vjerujete, šta, nadam se da vjerujete, da bi vam pronalaženje, odnosno slijeđenje svoje strasti donijelo obilje. Nećete izbjegavati svaku mogućnost da se toga ulovite, zato što znaš šta, možda je bolje to nemat. Jer, kao što smo već vidjeli, neću bit spiritualan, mogu i ja i s malo novca, to bi me učinilo lošijom osobom, novac je prljav, kvari ljude, izgubit ću svoj mir, izgubit ću zahvalnost, izgubit ću dodir sa realnosti, ulijenit ću se, zaboravit ću tko sam, neću se više sama sebi sviđati. Ovi su mi najdraži. Znači, ovo je apsolutno dijametralno suprotno od prave stvari. Ako budem slijedio svoju strast, i ako mi budem dopustio da mi dolazi obilje na način da mi omogućava da otkrijem više o samome sebi, zaboravit ću tko sam. Ne. Zaboravit ćeš malo pomalo ovo svoje staro ja, koje je bazirano isključivo na definicijama i uvjerenjima koje te ne služe. Ako te služe, ako si ti potpuno zadovoljan svojim životom, sve pet, samo ti nastavi živjeti kako god da si do sad živio. Ali ako nisi, ako osjećaš da ima prostora za poboljšanje ili ako ništa drugo, htio bi osvijestiti svoju svrhu i smisao, imati više zadovoljstva, onog potpunog zadovoljstva, ispunjavajućeg zadovoljstva, onda molim te zaboraviti tko si mislio da jesi. Zapravo samo misliš da jesi. Da bi otkrio ono više od onoga što doista jesi, da, moraš prvo zaboraviti ono što misliš da jesi. Ok. Onda imamo tu, osvijestit ću puno drugih strahova i tako dalje. I sad dolazimo na sljedeće podkategorije, unutar kategorije bolje je nemat.
a to je raspad društvenih odnosa. Raspad društvenih odnosa je također nešto što vas očito muči, odnosno očekujete da je izvjesno u slučaju da manifestirate obilje u svom životu. To znači, izgubit ću prijatelje. Evo, verzije od izgubit ću prijatelje. Neću znati tko me iskreno voli, a tko se samo grebe. Ljudi će biti sa mnom samo zbog mojih novaca. Pitala bih se kome vjerovati. Nikome neće iskreno voljeti. Zašto? Okay. Prijatelji će mi zavidjeti i napustit će me. Ljudi će govoriti kako je meni sve lako. Sram me imati novca jer će svi reći ova se folira. Ok. Iskorištavat će me. Svi će tražiti zajam pa ga neće vratiti. Morat ću davati onima koji kukaju. Dobro. Svi će imati veće očekivanje od mene, neću znati postaviti granice, nekoga ću propustiti, odnosno desit će se da neću dati novac onome kome bih trebala. Šta je puno bolje nego sad kad nemamo šta za dat, pa onda ne dajemo nikom, mislim, razumijem. Morat ću da odbijam i neću nikome moći vjerovati. opet, mi ćemo se sad smijati ovim uvjerenjima, kao što smo već par puta napomenuli. Ako je neko od ovih uvjerenja vaše, mi se ne smijemo vama. Mi se smijemo uvjerenju koje ste pokupili, ko zna od koga. Roditelja, prijatelja, društva, škole, kolega, šefova, šta god. I ovo samo ništa nije točno. Dakle, za početak. Izgubit ću prijatelje je zajednički nazivnik svih ovih. Zavidit će me, napustit će me, iskorištavat će me itd. To je njihova stvar. Hoće li oni imati prigovore vezano za vaše novo nastalo obilje, to je isključivo njihova stvar. I to puno više govori o njima nego o vama. Jesu li vam to doista prijatelji ako se ne raduju stvarima kojima se vi radujete? Bez obzira da to raduje njih ili ne. Ali ako ste vi sretni i zadovoljni i ispunjeni i dolazi vam obilje u sasma dovoljnom tempu da možete ekspandirati same sebe i pronaći svoje nove strasti i otkriti više o samom sebi i biti na koristi sebi i drugima, ako oni s tim imaju problema, to znači samo jednu stvar. A to je da ih vi svojim osobnim primjerom podsjećate na sve ono što oni nisu. I gledajte, možete vi s njima popričati o tome, ako vidite da to izaziva neke tenzije i trzavice, ali sve se svede na to da oni ne slijede svoju strast. I sad im vi idete na živce jer ih vi podsjećate da bi trebali, ajmo to pojednostavniti. I tu vi zapravo ne možete ništa, ali ako im pomognete da osvijeste, da njihov stres iz te situacije prema vama proizlazi iz toga što oni nisu sretni i ispunjeni, možda ćete im dati mali poticaj da i oni krenu vašim stopama. Mislim, slijediti svoje strasti, ne slijediti vaše strasti. Tako da, zapravo, objektivno gledano, ne možete ništa bolje napraviti nego pokazati im osobnim primjerom da ta formula, taj pristup životu itekako ima smisla i na taj način ih nekako motivirati da i oni slijede svoje strasti. Ako će vam oni to zamjeriti, a gledajte, doće neki drugi prijatelji. Doće neki drugi, jer ne trebaju vam oni koji... Ako vam je neko zamjerio to što vi slijedite svoju strast, možete očekivati da svaki put kad se sretnete ili vidite na kavi ili bilo što, ti će vam ljudi... davat kočnice, stano će vas bockat, ono, pa to tebi stvarno treba, ajme majko, pa šta ti je falilo prije? I ti ljudi su onda teški. I da, dođe ponekad trenutak u životu kad moraš zamijeniti neke prijatelje. Vaši su se putevi razišli, oni biraju, svjesno ili nesvjesno, oni biraju bit u vibraciji srama, krivnje, apatije, tuge, ljutnje, frustracije i tako dalje. Vi niste obavezni slijediti njihov primjer. Mi bi sugerirali da ne slijedite njihov primjer. I kažem, možete im pomoći, možete im sugerirati, ali ako oni snažno inzistiraju na tome da im je bila draža ona vaša stara verzija gdje ste se vi njima žalili na svog šefa, oni su se vama žalili na svog šefa i onda ste vi imali zajednički problem, u tim razgovorima se naravno nikad ništa ne bi riješeno,
Ako su oni s time sretni, a vi niste, možda je vrijeme da jednostavno dopustite da vam neki novi ljudi uđu u život. Možda će se ovi stari trgnuti, vratiti, to je ok. Možda neće, to je njihova stvar. Vi ste napravili najviše što ste mogli samim time što ste ovim osobnim primjerom pokazali put. To je najviše što možete. Pazite ovo. Također uvjerenje. Ja želim plodove svog rada za sebe. Ne želim dijeliti drugima koji ljenčare i onda traži da se ja za njih mučim dok se oni zabavljaju. Jedna vrlo elaborirana. Razlog zašto je bolje nemati obilje. Zato što ja želim plodove svog rada za sebe. Dakle, za početak sugerirao bih da budete protočni. Mudar čovjek prima, ali ne zadržava. To ne znači da ćete svaki dan potrošiti sav novac koji vam je stigao na račun. Samo da investirate, dijelite, dajete drugima koji će na neki način vama pomoći doprinijeti da vi efikasnije širite i dijelite svoju strast. Ne želim dijeliti drugima koji ljenčare, nemoj. Koliko je to teško. Ja se za njih mučim dok se oni zabavljaju. Ti se ne mučiš. Ti slijediš svoju strast. To nije muka. To je čast, privilegija i zadovoljstvo. I ako ne želiš plodove svog rada dijeliti sa onima koji ljenčare dok se ti za njih mučiš, onda samo nemoj. Ali uzmi u obzir, odnosno razmotri mogućnost da sredstva koja si dobio, koja nisu samo novac, nego su i pokloni, inspiracija i kreativnost i sve ono što smo već pričali, da ih daš onome ko zaslužuje, koga ti cijeniš da zaslužuje. Ovo je jedno često uvjerenje koje stoji iza blokade bolje nemati novca. Zamjerit će mi partner, obitelji i djeca. Naprimjer, bit ću bolje od svojih roditelja. Moj pokojni muž neće uživati sa mnom u obilju što mi izaziva grižnju savjesti. Neću biti poštovana, cijenjena i neću znati postaviti granice. Ali opet generalno, zamjerit će mi partner, zamjerit će mi obitelji, zamjerit će mi djeca. Ok, zato što, sad ja pretpostavljam, vaš partner, obitelji, djeca više vole da ste vi nervozni i živčani i tjeskobni nego da ste sretni, veseli, ispunjeni i uspješni. Kakva vam je to obitelj? Naša ovdje definicija na manifestiranju obitelji. Znači, šta je obitelj? Obitelj je grupa za podršku. A ako oni vas više vole nervoznog, živčanog, neuspješnog, musavog ili kako ćete to već god nazvat, pa ja već tu ne vidim da je to neka grupa za podršku. Znate, ono, bit ću bolje od svojih roditelja, pa šta ti roditelji ne bi trebali biti sretni s time? Di je tu drama? Ovo je uglavnom samo nametnuto. Znači, uglavnom ljudi pretpostavljaju da će imati problema u obitelji, pogotovo u užoj, muž, djeca i to, ako nešto promijene, i to se najčešće ne pokaže točno. Ako se pokaže točno, vidite ovu točku ranije sa prijateljima, znači, to je njihova stvar. Ako će vaš otac vama zamjeriti zato što ste vi uspješan izrađivač keramičkih figurica što vas silno veseli, a on bi radije da vi budete veliki direktor u nacionalnoj naftnoj kompaniji jer to je iz nekog razloga njemu uzbudljivije, to je njegova stvar. To je stvar njegovih definicija i njegovih uvjerenja. Možete razmotriti tu situaciju i ako vam se ona čini besmislena, onda se zahvalite na toj sugestiji i samo nastavite dalje po svom. I s vremenom to će se otopiti. Znači, ljudi koji vas doista vole, kad primijete da ste vi sretni i veseli i da je vama sve u redu, da vam je puno bolje nego prije dok ste slijedili društvene neke strelice umjesto glas svoje duše i svog srca, onda će se ne samo smiriti, nego će vas početi podržavati. Ali ima tih blokada i elaboriranih. Znači, evo ima jedan. Znači, u kategoriji smo zašto je bolje nemati obilje. I odgovor je možda me suprug ostavi i nađe mlađu. Kud će te ostaviti i nađe mlađu ako imaš obilje u životu, a sad kad ga nemaš, onda je šansa šta da će te ostaviti. Vidite vi kakve se stvari nama vrte po glavi.
I ona, lako je sad osuđivati i smijat se o osobi koja je napisala možda me suprug ostavi nađe mlađu, jer mislim da je ovo svima iz aviona očito da je besmisleno. Ali svi mi imamo besmislena uvjerenja na ovu ili na onu temu. Tako da, ako ste prepoznali sebe u ovome, pogledajte je li to doista točno, je li to ima smisla, je li to logično, je li to razumno, je li to ima veze s mozgom, ali s budijem, ne sa manasom. Manas samo čavrlja. Bila mi odlična jedan od ovih anketa, odnosno jedan odgovor na ovu anketu, napišite 20 uvjerenja koji vas koče u ostvarivanju obilja, odnosno, draga kreacija, ja aktivno ne želim, odbijam imati obilje jer se bojim da ću u tom slučaju. Bila je jedan popis od 20 uvjerenja koje je neko poslao i ona je na kraju napisala: ajme majko, tek sad vidim kako se meni gluposti vrte po glavi, hvala vam na ovoj vježbi. Bez obzira što ću sad dalje s time napraviti, hvala vam na ovoj vježbi, jer tek sad vidim koje ja idiotarije vrtim po glavi. Pazite ovo, zašto je bolje nemati obilje? Izgubit ćemo naš slatki čemer koji nas je vezivao i pokidat ćemo međusobne veze, mislim na najuže članove porodice. Ovo podrazumijeva da je vi svoju osobnu egzistenciju, odnosno život, definirate kroz bol i patnju. Znači, ako budemo imali obilje, izgubit ćemo naš slatki čemer. I to je sad vaš izbor. Znači, kako, znate kako se osjećate nemajući obilje, a imajući slatki čemer. Okay. Sad, zamislite da nemate to uvjerenje. Zamislite da ćete vi imati obilje, da će ono početi dolaziti, da vi slijedite svoju strast i sretni ste i veseli ispunjeni i nestao je slatki čemer. Možete zamisliti tu situaciju gdje ste vi opušteni, veseli i bezbrižni, barem bezbrižni i ako već ne bezbrižni. I sad izaberite. Ako izaberete da ćete rađe slatki čemer, to je ok. Ali onda budite sretni s time što nemate. I svaki put kad vam bude falilo 5 eura u novčaniku ili 20 kuna ili šta već da kupite nešto što vam je taj čas zanimljivo, ono bolji šampon, sjetite se slatkog čemera i recite: aaa, opet nemam, kakav gušt. S druge strane, ako vam je ovo besmisleno, onda razmotrite još jednom, je li taj slatki čemer nešto što je ego, odnosno manas, iskonstruirao kao izgovor, kao racionalizaciju vaših strahova, kao izgovor da se ne pomaknete s mrtve točke, ili je to doista točno? A ako je to doista točno, sve ok, uživajte u svom slatkom čemeru. I onda uživate. I onda vam se diže vibracija. Uopće nije važno šta radite da biste podigli svoju vibraciju. Možete slijediti svu strast. Možete pjevati. Možete svirati. Možete se slatko smijati. Možete meditirati, možete raditi jogu, dakle, šta god da vas veseli, radite zbog akcije same, jer vas ona dovodi u visoku vibraciju. Ako vas slatki čemer veseli, pa čemerite. Čemerite po cijeli dan. Super. Upropastit ću djecu, razmazit ću djecu ako budem imao obilje. Ili okružit ću se s lošim ljudima i tako dalje. Sad kad ste svjesni da postoji šansa da razmazite svoju djecu bivanjem u obilju, sad se to neće dogoditi. Jer ćete držati jedno oko na to. Ista stvar vrijedi i sa svim onim gore: razbahatit ću se, postaću arogantna, postaću bezosjećajna, izgubit ću empatiju, izgubit ću razumijevanje za ljude kojima je teže nego meni. Jednom kad si osvijestio da imaš to, ajmo reći, uvjerenje, pazit ćeš na njega. U ovom trenutku ne možeš ništa napraviti po tom pitanju. To te uvjerenje ne spriječava, odnosno ne bi trebalo spriječiti da poduzmeš progres, pozitivnu akciju, progresivnu, da kreneš sve brže i brže slijediti svoju strast, bez obzira na tjeskobu koja se možda tu i tamo pojavi, ajme, ja ću izgubiti razumijevanje prema ljudima koji su u slabijoj situaciji u skladu sa onom narodnom sit gladnom ne vjeruje. Da, ali pazite, kad obilje počne dolaziti, ono neće doći ko lavina, da će vam tresniti 100 milijuna nečega u jedan dan.
nego ćete vi početi slijediti svoju strast i obilje će dolaziti onim tempom kako treba, sinhronicitetno, i s vremenom ćete imati sve više i više resursa i sve manje i manje brige. I ako vas muči to što će se djeca razmaziti, neće. Opasno bi bilo da vam to nikad nije palo na pamet. Onda bi vam se to moglo podvući. A sad vam se samo neće podvući. Ne morate briniti o tome sad. Moguće je da će djeca rado i sretno krenuti u tom smjeru. I onda ćete vi to uočiti zato što ste postavili filter na tu situaciju. I onda ćete nešto promijeniti. I to je to. Isto vanje okružit ću se s lošim ljudima. Kaže, ljudi bi mi počeli skakat po živcima sa svojim tužnim pričama, ulogama, žrtvi, jadan ja i tako dalje. Ili moram se družiti u tom slučaju sa poslovnim ljudima s kojim ne dijelim zajednička stajališta. Ne moraš. Znaš, ti možeš slijediti svoju strast potpuno sam. I još kad tu kaže, ljudi će me ogovarati. Ogle, možda hoće. A ko sad te ne ogovaraju? I šta ti je to naudilo u životu? Ništa. Ljudi će mi početi skakat po živcima. Znate kako se to riješi? Kada vas ljudi počnu daviti sa svojim tužnim pričama, samo ne učestvujete u njima. Kažete, ogle, možda si u pravu. Ako vam se da, možete im pokušati ponuditi ovu izlaz iz situacije, pa i pokušati osvijestiti njihovo, pokušati im pomoći da oni sami osvijeste svoja negativna limitirajuća uvjerenja. Tipa ono, ok, tvoja uloga žrtve, tvoja tužna priča je vezana, recimo, za posao. Pa promijeni ga. E, ali onda će oni početi sa svojim negativnim uvjerenjima i onda im možete malo ili pomoći da ih osvijetle ili im poslat neko od naših predavanja, ako su oni za to spremni. Ako oni za to nisu spremni, to je skroz u redu. Jer reći ću vam nešto što je malo nepopularno, ali pravi je trenutak za to. Ljudi vam uživaju u svom jadu. To je jedna od glavnijih odrednica naše civilizacije. Ljudi uživaju u svojoj patnji, uživaju u ulozi žrtve, uživaju u svojim tužnim pričama, u drami. Inače ih u životu ne bi imali. I jednom kad shvatite, kako je to Tole lijepo rekao, da je patnja potrebna, nužna je čak, dok ne shvatiš da nije, oni pate. I da, možete im vi pomoći, sugerirati najbolje osobnim primjerom, ali gledaj, ako to ne ide, samo ne učestvuješ u tim pričama i ponudiš tako neko rješenje, ono što je žena ti ide na živce, pa ono, pa odseli. E, nije to ono što bi oni htjeli. Oni žele patnju. Oni ne žele promijeniti posao, oni žele patnju. I kad to shvatiš, onda si na konju, jer onda možeš uživati u svom slatkom čemeru. Na primjer. Jednako tako možeš uživati u svojoj patnji. Kaj, no, pogledaj što sam ja izmanifestirao. Uvukao sam se, napravio sam takvu... mulj sam sam sebi složio, ono, divota jedna. Vi ste zapravo dio interaktivne kozmičke drame. I razlog zašto smo svi mi ovdje je zato što Bog ili kreator ili kreacija voli dobar reality show. Eto. I ako vi proživljavate odličan reality show i razmotrite mogućnost, barem razmotrite da u njemu na neki način uživate. Na neki način živi. Jer reality show nije zanimljiv ako su svi sretni i zadovoljni. I producenti reality showa koji se vrte po televiziji naprave svo čudo, mučki, spletki, kreiraju situacije da bi se to nešto unutra zakuhalo. Ali? To je zanimljivo. Nije zanimljivo kad je svima sve ide. Onda ima ova verzija. Zašto je bolje nemati strast? Mislit će da sam nepoštena, kao okolina će misliti da sam nepoštena, i bit ću meta kriminalaca, reketara i otmičara. Živjet ću u zlatnom kavezu, neću biti siguran, ne želim izgubiti anonimnost, osjećao bih se gol i otkriven. Ili kaže, bojim se da ću biti izloženija, ranjivija, kad razmišljam o tome kao da stojim sama na pozornici i 10 reflektora je upereno u mene, a okolo je mrak. O Bože. Ok, uživaj u tome ako uživaš u tome. Ali ako ne, gle, okolina će misliti da si nepoštena. Možda ako dobiješ ogromnu količinu para naglo.
Mislim, ja bih pomislio da je tu nešto čudno posrijedi. Ono, ok, možda si prodao kuću, možda si dobio nasljedstvo, pa onda odjedan put imaš hrpu para da uopće nisi imao, sve ok. Ali tipično to ukazuje na nekakve mutne poslove. Međutim, ono što mi ovdje kažemo, to se neće dogoditi tako. Vrlo je mala šansa. To će se dogoditi tako samo ako je ključno za tvoju strast da se to dogodi tako. Najčešće nije. Znači, može se desiti da u nekom trenutku ti tvoj projekt, za koji sad već postoji nekakav interes i neki sljedbenici, klijenti, prijatelji, partneri, zahtijeva veliku investiciju, šta god to bilo. To može biti dostavno vozilo, to može biti kuća, to može biti stan, to može biti bilo što od ovih većih stvari. I onda će se to manifestirati, ali ne nužno na način da će tebi novci past s neba i onda ćeš ti kupiti kuću. Nego na način da ćeš je iznajmiti. Na način da će ti je neko pokloniti, dati na korištenje. Da će ti je dati po toliko simboličnoj cijeni da je to praktički poklon. I ta verzija postoji. Da ćeš se s nekim mijenjati. Ono, aj ti meni posudi, odnosno, daj mi tu kuću koju ne koristiš na mjesec dana, tamo ćemo napraviti seminar, povlačenje, šta god, a za uzvrat, evo, ti dođi na seminar, naravno, besplatno i još može za 5 tvojih prijatelja. Nešto će se dogoditi. Nešto će se dogoditi. Nema straha da će vam mirakulozno obilje u obliku hrpe novca past u krilo i onda će vam doći porezna. Mislim, gledajte, ako ste muljali, onda će vam možda doći porezna, ali nema potrebe za time, čak što više, puno je bolje ne muljati, puno je efikasnije, dugoročno je brže ne muljati. U skladu sa formulom, drugi korak koji kaže napravi to najbolje što možeš, dokle god možeš, s punim poštenjem. To znači raditi s punim poštenjem. Ako ne radiš s punim poštenjem, stavljaš u sebe sjeme tjeskobe i straha. I krivnje, na kraju krajeva, i srama, koji će onda dovesti u tvoj život okolnosti koje rezoniraju sa strahom, krivnjom, tjeskobom, sramom i tako dalje, kako bi ti pomoglo da osvijestiš da to nije u tvom najboljem interesu. I te okolnosti koje će ti ući u život ne moraju nužno biti povezane sa projektom na kojem radiš. Dogodit će se neke druge stvari koje će ti napraviti tjeskobu. Samo nema potrebe za time. Izgleda efikasnije, izgleda brže, izgleda kraći put, ali nemoj, to je kraći put iz perspektive ega, iz perspektive manasa. Nemojte to raditi. Pustite kreaciji da vam organizira najkraći put kroz sustav sinhroniciteta. Sinhroniciteti će vam pokazati najkraći put koji vama možda neće u tom trenutku izgledati ni najkraći ni najbrži, ali bit će linija najmanjeg otpora garantirano. Jer svemir jednostavno ne radi ništa sa više energije nego što mu treba. I evo, finalno, unutar kategorije bolje je nemati strast, a pod kategorija bolje nemati obilje. A podkategorija raspad društvenih odnosa je puno novca znači osamljenost. Zbog zavisti drugih. Je li ovo stvarno točno? Da puno novca znači osamljenost. Znači, imaš više prijatelja imaju siromašni nego ljudi koji se ne brinu o novcima. Ne pričamo mi ovdje o tome da vi imate 300 milijardi jahte i ne znam, vile na Sejšelima i to. Pričamo o tome da se ne brinete oko novaca, da uvijek imate sve resurse koji vam trebaju, uključujući i novac, da napravite prvi sljedeći korak u slijeđenju svoje strasti, odnosno praćenju svog spiritualnog puta, svoje dharme. Tako da, puno novca znači osamljenost. Ja ne znam odakle je to došlo. Mislim, pogledajte, razmislite, ali nemojte pustiti manas da... Znači, kad kažete puno novca znači osamljenost, pa se mislite da je grozno, bit ću sam, umrijet ću sam, nikome neće, svi će mi zaviditi. Ali samo se malo odmaknite, onako hladno, i kroz intelekt. Ok, je li to stvarno točno? Da li stvarno ljudi koji imaju para nemaju prijatelje, ljudi koji nemaju para imaju prijatelje? Pa ne. Odlično,
I time smo definirali kategoriju raspad društvenih odnosa, odnosno podkategoriju. Ima još jedna sljedeća kategorija, čak ni ta nije zadnja, koja kaže bolje je nemati obilje u životu jer bi mi život u tom slučaju bio teži. Evo šta kažu ljudi. Morat ću puno više raditi. Neću imati slobodnog vremena. Ne vjerujem da radeći mogu, svoju strast mogu dovoljno zaraditi, a da se pri tome ne ubijem od danonoćnog rada. Ok, morat ću puno više raditi, možda, ali taj rad neće biti naporan. Nećeš ga uopće percipirati kao rad. Znači, biti jednako naporno ko šta ti je naporno napraviti nešto vezano za svoj hobi. Ako imaš neki hobi, šta god da već jest, da li kažeš ono, uff, sad moram ići raditi svoj hobi. Ne, niti ne ideš raditi svoj hobi, nego to samo nekako počneš i onda to nekako radiš i onda se to samo nekako kotrlja i jedva čekaš da to potraje šta duže i da taj trenutak dođe. Mislim, to nije napor. A očito koliko ćeš imati slobodnog vremena, dokle god slijediš formulu, imat ćeš točno onoliko slobodnog vremena koliko to trebaš. I čak i želiš. Pazite ovo, znači, u svakom trenutku napravi stvar koja ti je u tom času od svih stvari nad kojima možeš poduzeti akciju najuzbudljivija. U jednom trenutku će od svih stvari na kojima možeš poduzeti akciju najuzbudljivije će bit ići spavat jer si umoran. I to je okej, okay, onda ideš spavat. Onda se odmoriš. Ako kažeš, no gle, mogo bi se sad malo uloviti još ove svoje teme, ali nekako sam umoran, možda bi radije ostao na terasi malo se osunčat. To znači da u tom trenutku osunčat se na terasi malo uzbudljivije. I onda napraviš to i, nemojte se uopće iznenaditi, čak što više, u takvim trenucima dolaze najbolje ideje. Najbolje ideje dođu u trenucima kad se opustiš, kad ne razmišljaš o drami života i šta moraš napraviti. Samo malo si daš onako. Da izdahneš, onda padne na pamet kreativna ideja kako riješiti neku situaciju s kojom ste se susreli puno efikasnije nego što ste uopće mislili da je moguće. Novac je borba, kaže uvjerenje. Dobro, nisam nikad vidio novac koji juriša na neprijatelja, dobro. To isto samo uvjerenje, novac je borba. Ne mora biti. Ako ga definiraš, ako kažeš novac je borba, to je definicija. Šta je novac? Novac je borba. Ako ga tako definiraš, stalno će biti borba. A ako kažeš novac je samo resurs da ja mogu slijediti svoje veselje, uvijek ćeš ga imati točno onoliko koliko ti treba. Možeš reći ja želim imati više nego što mi treba i onda ćeš ga imati više nego što ti treba. Zašto ne? Dalje, uvjerenja. Morat ću raditi i ono što ne želim. Samim time strah me da ću biti kontroliran. Možda, ponekad, s vremena na vrijeme ćeš se dogoditi da treba odraditi nešto što te baš ne veseli najviše na svijetu. Ali s obzirom da je to u funkciji tvoje strasti, neće ti biti nikakav problem. Ili će se manifestirati osoba u tvom životu koja će ti to odraditi za malo ili ništa para, za protuuslugu, za razmjenu dobara, tako da to... To je samo još jedna blokada. Znači, bolje je ne napraviti prvi korak, jer na 79. koraku ću onda morat raditi ono što ne želim, a drugi će me onda kontrolirati. Kako ćete kontrolirati? Ako se dogodi trenutak da ti sljedeći svoju strast, dođeš do točke koja ti se ne sviđa. Znači, sad, kako napraviš, ako potpišeš taj ugovor, bit ćeš, neću reći kontroliran, ali ajmo reći, imat ćeš neke obaveze koje možda radije ne bih, jer ti se iz nekog razloga ne sviđaju. Okay. To automatski nije najuzbudljivija moguća stvar, nemoj to potpisat. I to je sve. Postoji drugi put. Naravno, prije toga pogledaš pažljivo, da li je to točno, da li stvarno ako ja potpišem ovaj ugovor, dobivam nešto što ne želim, ili je to samo moj um, moj manas zapravo filozofira, pažljivo to razmotriš. I ako ti se taj put ne sviđa, ako bi ti radije na neki drugi način to napravio, napravi to na neki drugi način. Nema nikakve prisile.
pazite ovo, bolje je nemati obilje ili novac, jer ću se onda još morati brinuti o novcu. Stalno ću se brinuti o novcu kao što se cijeli život brinem za mamu i to će mi zasjeniti život. Ne, ako je novac resurs koji je protočan. Ti se ne moraš brinuti o novcu. On ti stoji na računu i daje ti mogućnosti, daje ti opcije da neke stvari riješiš jednostavnije i efikasnije. Pogledaj da li je to samo tvoja želja za dramom. Jer pazite ovo, recimo da ja sad tu imam evo, visoku sobnu lampu, tu imam, ima skoro 2 metra i ona mi nestane u auto. Recimo da se ne može ni rastaviti. I sad ja želim tu lampu prenijeti na neko drugo mjesto. Želim je negdje odnijeti u neki drugi stan. Ako imate resursa, onda samo nazovete nekog dostavnog agenta i kažete, vi možete prebaciti lampu koliko to košta, aha, ok, dobro, može, on dođe, odnese, ti mu platiš i gotovo. Ali ponekad je uzbudljivije to ne napraviti, nego, ajme, ovo mi nestane u auto, šta ću sad, pa zoveš prijatelja koji ima karavan, pa onda on ne može taj dan, pa onda ipak dođe, ali malo preko volje jer je morao je nešto izbaciti, pa onda vi nešto tu pregovarate, pa onda vodite kasnije na pivo, ma cijela drama se tu dogodi i to je ok, ako vam je to uzbudljivije, to je ok. Ali ako nije, sad imaš resurse, ako imaš resurse, da nekog nazoveš i da te tamo samo odvede. Mnogi ljudi uživaju u drami. Čak i kad imaju resurse da plate transport, oni će rađe angažirati prijatelja koji će još usput pokupiti drugog, pa ćemo onda zajedno otići po ključ, pa ćemo onda se vratiti, pa ćemo otići na picu, pa ćemo se družiti, pa onda svašta nešto. I da, ok, birate život kakav želite. Ako vam je uzbudljivije proživljavati drame, proživljavate drame. Ako vam nije, novac vam daje opciju da to ne napravite. Tako da, nemate se šta brinuti o novcu. Ne znam ja investirati. Ne moraš ti znati investirati. Život će ti donijeti situacije koje će ti ponuditi mogućnost da dio tih resursa, od kojih je jedan i novac, na neki način uložiš, potrošiš, investiraš, šta god hoćeš, u to da tvoj proizvod, tvoja usluga bude bolja. I u tom slučaju obilje je bolje imati nego nemat. Ako ga nemate, a otvorila vam se takva neka opcija, to je isto jako uzbudljivo. I sad možete razmisliti o svim mogućnostima kako ćete tu situaciju nekako zaobići, kako ćete riješiti na drugačiji način, upotrijebiti maštu. Neću vas tu dalje, jer to znamo. Živjeti bez para, mi, hvala na pitanju, znamo. Ovdje na Balkanu. Očito je problem kad imamo pare, onda se brinemo što ćemo još morati se brinuti o novcu, kao što se cijeli život brinem za mamu. Ja ne znam kakve veze mama ima s novcem, ali shvaćate kakav manas napravi vezu. Ja se ne želim novac, ne želim obilje bilo koje vrste, jer se onda o njemu moram brinuti, jednako kao što se brinem za mamu. I racionalno gledano, kad se malo distancirate od toga i hladno pogledate kakve veze novac ima s mojom mamom, možda da imam više novca mogla bih angažirati nekog da barem dio tog tereta, ako ste ga već tako definirali, preuzme na sebe. Ima drugih načina, možete reći da je to vama veselje i onda nastavite u veselju briniti se o svojoj mami. Ako hoćete nemat obilje, to je skroz u redu, a to je izbor. Imati obilje je izbor. Značite, ja znam da zvuči, trebalo nam je koliko 7 sati da dođemo do te poante. Jer ljudima kad to kažete, oni vas, pa recimo, pogledaju čudno, a da ne kaže malo vam zamjere. Nije to izbor, bilo bi mi lakše da sam tamo, amo, šta ti misliš da je meni lako, i onda se upletemo u ono. Žaljenje jedan drugom koje je potpuno nekonstruktivno, sve se svede na to da zapravo ne slijediš svoju strast, a ne slijediš svoju strast jer nisi zavirio u svoj sustav definicije uvjerenja, a ako zaviriš, shvatit ćeš da unutra postoji uvjerenje da je život bez obilja puno uzbudljiviji. Svak može platiti. Ok, pitaće me odakle mi, kao sukob sa zakonom, to smo prošli.
Nešto drugo će poći po zlu. Ovo je isto neobično popularno. Ne možeš imati i ovce i novce. Ko se danas smije, sutra plaće. Ne smijem imati obilje jer supruga će infarkt strefit. Ne znam kako je to veze ima, da li novac izaziva infarkt, ali dobro. Onda kaže, za primanje tolikog obilja moram žrtvovati ili zdravlje ili neku blisku osobu. A, ne. Odakle je to došlo? Steći ću financijsku neovisnost, otići od muža i unesrećiti ga. Djeca će u razorenom braku patiti i biti upropaštena. Bake i dide će se razboljeti i umrijeti od brige jer sam prolupala. Dakle, ovo je doista došlo, nisam izmislio. Morat ću ponoviti, jer pazite ovo. Znači, bolje je nemati obilje, jer ako imam obilje, steći ću neovisnost, otići od muža i unesrećiti ga. Djeca će u razorenom braku patiti i biti upropaštena, bake i dide će se razboljeti i umrijeti od brige jer sam ja prolupala. E, ponovite još jednom, tri puta brzo. Kakvog to smisla ima? Za početak, ako imate obilje, ne morate otići od muža. Zašto bi djeca iz razorenog braka patila i bila u propašti? Zašto bi uopće taj brak bio razoren? Zašto bi se bake i dide razboljeli? Svaćate, ovo je tipična fiks ideja Manasa. Hvala autoru na ovome. Jer ovakve stvari se mnogima nas vrte po glavi, možda ne ova konkretna, ali na ovakve stvari. Nema nikakvog smisla povezivati obilje, znači imanje i obilja, sa drugim dobrim stvarima u svom životu. Pa onda kažete, ako imam obilje, recimo financijsko, onda će otići zdravlje, obitelj, prijatelji. Ali to nema nikakve veze jedno s drugim. Ne znam kako bih ovo dalje. Bit ću uspješna i drugi će me htjeti srušiti. Ako samo slijediš svoju strast, neće. Ako dobiješ naglo, nepošteno i iznenada i onda se kreneš bahatit, postoji dobra šansa. Ali dok god slijediš svoju strast, niko ti to neće zamjerit ako ima imalo dobre namjere prema tebi. Znači, zamjerit će ti samo oni kojima ide na živce, što ih podsjećaš na to da oni još ne slijede svoju strast. Pazite, imat ću previše izbora. Ne znam kako je to loše, ali to je isto negativno uvjerenje. Ono, ne želim imati obilje, ću onda imati previše izbora. Dobro, ok, idemo dalje. Imat ću manje uživanja u odmoru i kupovini i manje radosti u sitnim pažnjama. Opet, samo upotrijebite svoj intelekt. Je li to doista točno? I onda ćete shvatiti da nije. Evo, još imamo samo jednu kratku kategoriju koju smo već uglavnom podradili, odnosno podkategoriju. Unutar kategorije bolje je nemati obilje, još imamo jednu podkategoriju koju sam ja nazvao sram i krivnja kao lažna empatija. Gdje vam se sram i krivnja podvuku i pokušavaju se predstaviti kao neka vrsta empatije ili suosjećanja. To, teže ću, odnosno izgubit ću empatiju prema slabijima i siromašnjima. Teže ću razumjeti one koji su u teškoj situaciji. Imam dovoljno za preživljenje za razliku od drugih, pa onda bolje nemat obilje. Kako je to vezima? Saznaću koliko sam sebičan kad ne napravim ništa za društvo. Pa napravi. To mi je cijela poanta. Biću odgovoran za sve siromahe svijeta. Osjećat ću krivicu jer ako budem davala u humanitarne svrhe, neće biti dovoljno. Odgovornost znači samo preuzest vlasništvo nad osobnim odlukama, odnosno odgovornost je imati odgovor, imati sposobnost za odgovor. Kad vam dođe input izvana, dođe neka situacija izvana, da možeš na nju odgovoriti. Nisi ti odgovoran za sve siromahe svijeta. Ako imaš tu nekog siromaha oko kuće kojem možeš pomoći, htio bih mu pomoći iz nekog razloga, pomozi mu. Nisi odgovoran za sve siromahe svijeta. To je krivnja. To je sama nametnuta krivnja, jer živimo u užasnom društvu. Ok, kako ćemo unaprijediti društvo? Tako što počneš od sebe. Kako? Tako što slijediš svoju strast. Tako da što društvu daješ najbolje od sebe, a ne ostatke od sebe. Društvu daješ najbolje od sebe onda kad si kreativan i inspiriran. Mislim, hello. Kako je jednostavno. A
najbolje od sebe ćeš dobiti kad slijediš svoju strast, kad pustiš svoju dušu, svoj svijest, svoje više ja, svoje pravo biće, svoje istinsko biće, atmana, kako god to hoćete, da se izrazi kreativno na njemu preferirani način. Najbolje radite stvari za koje ste talentirani. Opet, koliko može biti logičnije? Bolje radite stvari za koje ste talentirani nego stvari za koje niste talentirani. Svećate, kad razmrsite ovaj klub ko bit ću odgovoran za sve siromahe svijeta, osjećat ću krivicu jer iako ću davati u humanitarne svrhe neće biti dovoljno. Ok, onda nemoj davati u humanitarne svrhe. Onda poduzmi sam neku akciju koja će predstavljati oblik humanitarne svrhe. Znači, nemojte davati ako vas to muči. Ne kažem da je davanje humanitarne svrhe loše, dapače. Ali ako vas muči, i to smo isto čuli, ono, dat ću nekoj agenciji velikoj, ono, ko zna što oni rade s tim parama. Slažem se, ja ne znam što oni rade s tim parama. I ako imaš to uvjerenje, onda sam poduzmi neku akciju. Ti organiziraj nešto. Zašto će ti trebati resursi? Između ostalog i novac. Kojeg ćeš imati sinhronicitetno? Prvi put to napraviš malako partizanski, kako se to kaže, najjeftinije moguće, najjednostavnije moguće. Nakon toga to napraviš sa više resursa i bolje. Pazite daljem uvjerenja. Kako da ja imam, a meni dragi ljudi nemaju? I to što ti nemaš, tvojim dragim ljudima pomaže kako? Znači, kad ti budeš imao, tvoji dragi ljudi će imat mjesto na koje će moć doći pitat za pomoć koja im je ključna da slijede svu strast. Ili šta god već, njima i vama ima smisla. Osjećat će se loše prema onima koji ga nemaju. Zašto? Kako ćemo riješiti taj problem da puno ljudi nema? Tako što ni mi nećemo imati. Kako to smisla ima? Onda je samo još jedan više u toj koloni onih koji nemaju. Mislim, ono, Bog, sirotinjo i Bogu si teška. Znači, najbolji način da započnemo rješavanje svjetskog siromaštva je da jednu osobu izbacimo iz kategorije svjetskog siromaštva. Aj, počnite od sebe. Ako nemate dovoljno resursa, novca, i ne želite ga zato što onda ćeš se osjećati loše prema drugima koji ga nema, to njima nikako ne pomaže. Može im pomoć ako vi imate. Onda ste u poziciji ne pomognete, da tada niste u poziciji ne pomognete. Nepristojno je biti sretan u ovo turobno doba. Nepristojno je biti sretan u ovo turobno doba. Biti sretan i znači biti van kontrole. I ako ja sjajim, netko će biti povrijeđen, bit ću bolje od starije sestre, pa to nije u redu. Zašto to nije u redu? Šta znači, bit ću bolje od starije sestre, pa to nije, znači, već ste unaprijed izradili definiciju da je jedan od ciljeva života stalno biti lošiji od starije sestre. Svoj ste život i uspjeh i sve definirali u odnosu na svoju stariju sestru, mislim, na odnosu bilo koga izvana. Muž će mi zamjeriti što sam bolje od njega pa će me ostaviti. Najvjerojatnije neće. Ali to je njegov problem. To je, ali ono što će se vjerojatno dogoditi, vi krenete slijediti svoju strast i njemu će to možda u početku smetati jer se ono svi osjetio zapostavljen lijevo-desno. Ali ako vi nastavite tim putem i date mu priliku da se i on priključi sa nekim svojim strastima, ne morate vidjeti raditi zajednički projekt, to će vaš odnos značajno unaprijediti. Zapravo, ne znate šta će se dogoditi. Malo poniznosti. Nemate pojma šta će se dogoditi. I šta god da se dogodi, bit će najkorisnija moguća stvar za sve uključene. I za njega, i za vas, i za djecu, i tako dalje. Pazite ovo. Izdaću roditelje i sva njihova vjeroučenja o novcu. Biću drugačiji od roditelja koji su vječno u minusu. Ne mogu svi imati sve. Dok jednom ne smrkne, drugom ne svane. Da bih ja imao više, neko drugi mora imati manje. To samo nije točno. Samo nije točno. Tko sam ja da drugima solim pamet? Ovo su sve izgovori, zvuči kao, eto, mi se brinemo za ljude oko nas. Zapravo, ego se samo brine o samom sebi. I kad bi malo razmislio o tome, shvatio bi da najbolje što možeš i napraviti
je zapravo bit najbolja moguća verzija sebe, to ste isto 1000 puta čuli, odnosno bit ono što već jesi, slijediti svoje istinsko ja, slijediti svoje pravo ja i tako dalje. Ono što je zapravo sukus cijele ove kategorije, koja velike kategorije, koja se zove bolje nemati obilje, vidjet ćete, ako pažljivo stavite sve na zajednički nazivnik, ispadne vam jedno velika uvjerenje koje je nekolicina vas prepoznala i čestitam i hvala vam na tome. A to je, ako budem imao obilje ili novac, novac više neće biti krivac za moje nezadovoljstvo i nemoć. I sad kad ste to osvijestili, da vi zapravo koristite novac kao pedra, znači krivca za nezadovoljstvo i nemoć, prebacujete izvor svog nezadovoljstva i nemoći negdje vani, na jedan apstraktan koncept novca ili obilja ili tako nešto, umjesto da zavirite unutar sebe i vidite da ste vi izvor vlastitog nezadovoljstva i nemoći, sad kad ste to osvijestili, imate dvije mogućnosti. Jedna je, ko bi mi sugerirali, ha, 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 glasno se tome nasmijat. I onda počet raditi na uklanjanju vlastitog nezadovoljstva i nemoći kroz formulu slijedi svoju strast. Ima i drugi način, možete to nazvati egzistencijalnom perverzijom ako hoćete, a to je da jednom kad ste osvijestili da vi uživate u svom vlastitom nezadovoljstvu i nemoći, onda uživajte. Onda uživajte, ali ono, ukupajte se u svojoj nemoći, plivajte leđno u svom nezadovoljstvu i nemoći. Budite sretni i ispunjeni, jer vau, šta sam ja izmanifestirao, pogledaj koju dramu sam napravio oko sebe. I onda ćete uživati u životu. Nije važno je li uživate u dobrim stvarima ili uživate u nezadovoljstvu i nemoći, jedno i drugo je oblik uživanja. Temeljni strah svega ovoga nije da smo mi nemoćni. Temeljni strah je da smo moćni. Mi se bojimo i slobode i prihvaćanja odgovornosti i gubitka identiteta žrtve. I ne želim novac jer morat ću smisliti šta stvarno želim. Ne želim novac jer ću morat početi slijediti svoju strast. Izgubit ću izgovore, morat ću se posvetiti sebi. Neću se moći žaliti. Kakav je to život kad imaš toliko novaca da možeš normalno živjeti ne razmišljajući o njemu? Pazite, ovo je jedan od uvjerenja koje smo dobili od vas. Strah me, kakav je to život kad imaš toliko novaca da možeš normalno živjeti ne razmišljajući o njemu? Divan. E, ali, shvaćate, strah me ne razmišlja, živjeti život opušten ne razmišljajući novcu, kakvog to ima smisla? To za manas ima smisla, jer ne želi moć. Jer ne želi slobodu, jer ne želi izbor, jer misli da će nešto krivo donijeti, krivo zaključiti, to ćemo vrlo uskoro adresirati. Pazite, ovaj mi je odličan. Morat ću se zdravije hraniti, više neću moći reći da mi je zdrava hrana preskupa. Odlično, odlično. Znači, kad osvijestite ovakve stvari, onda one same otpadnu. Ne trebate brinuti o tome da ćete napraviti loš izbor sad kad ste osvijestili da ste moćni. Zato što je nemoguće napraviti loš izbor. Iz svake situacije koju god izaberete, ona će ili ispast dobro, ili ćete iz nje nešto naučiti, pa je opet dobro. Sve dolazi za naše najviše dobro. Pazite, ovaj je zanimljiv. Znači, ne želim obilje jer više neću biti djevojčica kojoj treba zaštita. Ok? Preuzmi svoju odgovornost, preuzmi odgovornost za svoj život. Posjeduj tu situaciju i samo kreni slijediti svoju strast i shvaćam da postoji taj kik, meni treba zaštita, meni treba podrška, meni treba ljubav, jer zapravo sve je to već u tebi. A sve ono što ti fali u životu, ne daješ dovoljno, ne da ne primaš dovoljno, ne daješ dovoljno. A ako si djevojčica koja treba zaštita, pruži zaštitu drugima, bilo kome, drugoj djeci, životinjama, biljkama, i onda ti više neće treba zaštita ako je to tvoja strast. Također u pozadini ovoga, osim što je tu strah od toga koliko smo mi moćni i zapravo nerazumijevanje
da je naša moć prirodno uključena u nas same. Prirodno je uključena u nas same. Vi ne morate, vi samo se trebate prepustiti kontroli koju već imate od vašeg višeg ja. On će vas navoditi. I to što smo moćni ne znači ćemo nikoga ozlijediti. Ako pazimo na to, naravno, i ako postupamo u najboljoj namjeri, kroz refleksiju naših strasti. Također, ono što znači ljude jako spriječava da krenu tražiti svoju strast i slijediti formulu je ovo naše balkansko uvjerenje, to smo više puta poentirali, da se do novca ne može doći pošteno i postupno, samo nepošteno i brzo. I to isto nije nova ideja, već je Balzac je rekao da u pozadini svakog velikog bogatstva stoji veliki zločin. I to može biti točno, ali vama ne treba veliko bogatstvo. Vama treba onoliko da se prestanete brinuti o novcima na način da možete početi slijediti svoje strasti. To nije jako, jako puno. I to će dolaziti, to je protočni mehanizam, to će dolaziti i odlaziti i stalno će dolaziti onoliko koliko treba. Ali nas je strah da će nam biti dosadno. Puno ljudi je ovo shvatilo. Puno ljudi je shvatilo i hvala vam i čestitam vam na tome. Evo, pričat ću neka konkretna uvjerenja koja su stigla iz kategorije bit će mi dosadno, odnosno pojavit će se ispraznost. Znači, ne želim imati obilje jer se bojim da ću izgubiti poznati i time siguran osjećaj od neizvjesnosti nemanja. I nekog čudnog uzorka da ipak sve na kraju se nekako riješi. Bravo, to je to. I sad kad si shvatila da uživaš u osjećaju neizvjesnosti nemanja, možeš li zagrlit? I svaki put kad nešto nemaš, reći ono mljac. Tako mi je super. Ja sad moram smišljati neke kombinacije zato što nemam 10 eura za kupit lješnjake. I sad ću ja okrenit brda i doline. I to mi je super. I time preokreneš tu negativnu energiju u pozitivnu. To je jako brz trik. Ili jednostavno, to je put koji bi vam radije ja sugerirao, više bliže je mom putu, nema ništa loše s ovim drugim, je osvijesti kako je to glupo, da li ste stvarno veseli ta neizvjesnost nemanja. Ako te stvarno veseli, uživaj u njoj do trenutka dok kažeš, znaš šta, dosta mi je neizvjesnosti nemanja, jer patnja je nužna dok ne shvatiš da nije. Kad shvatiš da nije, to će nestati samo, znači ta će blokada nestati. Ne kažem da ćeš početi postupati svoje strasti, jer to ovisi o nekim drugim parametrima, ali svakom slučaju ta konkretna blokada će nestati. Onda dalje kažu ljudi, ne žele imati obilje, jer neću imati materijalnih želja, jer će se ostvariti svi moji snovi. Sad vi kažete, kako ovo loše? Pa opet, neko je prepoznao da ne želi obilje u životu, jer će se ostvariti svi njegovi snovi i to nije dobro. Nedostajat će mi borba za samorealizaciju. Ne treba ti borba za samorealizaciju. Ako misliš da ti treba, ako vjeruješ da ti treba borba, onda ti treba borba i borba će dolaziti. Ali ako kažeš, ali meni za samorealizaciju ne treba borba, moram se samo prepustiti vodstvu od strane kreacije, onda će to me biti tako. Sve će mi biti dostupno. Osjećat ću se beskorisnom, kažu ljudi. Nastradat će moj brak jer volimo se u neimaštini. Možda bih bila sretna, a gdje bi onda bila moja patnja, ne dam svoju patnju. Ne bih imala motiv, gušilo bi mi kreativnost, eliminiralo borbenost. Da, kad sliš mu strast, ne treba ti borbenost. Ne treba ti borbenost, osim kad treba. A onda ćeš znati da ti treba i bit ćeš inspiriran da to napraviš. I evo samo par za kraj, kaže, ne želim imati strast jer imat ću osjećaj da sam došao do kraja puta i da je igra gotova. Dakle, ovo su vam sve uvjerenja koja vas koče, da, znači, koja vas čine da vam se čini, djeluju na način da vam se čini, kao da je u vašem interesu nemat. Ni strast, ni obilje. I ako ih se držite, nećete imati ni strast, ni obilje. Jer motivacijski mehanizam kaže, uvijek ćeš napraviti ono što ti se čini povoljnije od alternative. Ako se bojiš da će u slučaju da slijediš svoju strast, pronađeš svoju strast, imaš obilje, život izgubi smisao, bit će isprazan, morat ćeš imati previše odluka za donositi, ljudi će te odbaciti, onda nećeš pronaći ni strast, niti će dolaziti obilje, jer si ti sam stvorio prepreke i blokade na njegovom putu do dolaska.
I ok, to vam je sve bila prva kategorija. Možete zvati nulta, jer prvoj verzije mi uopće nismo predvidjeli. Imali smo unutra samo novac je za ovi kvari ljude. I ono, duboko sam vam zahvalan, jer i meni je pomoglo da bolje shvatim kako se vi osjećate. I mislim da će mi ovo značajno pomoći da vam pomognem na sljedećim satsanzima, tako da je meni ovo bilo užasno korisno. I sad ćemo preći na sljedeću kategoriju, a to je, ok, riješio sam ovu prvu prepreku, ja ipak bih obilje, ja bih malo veselje, radosti i strasti u svom životu, ali ne znam koja je moja strast. Pa evo, o tome uskoro.